svijet i nebeski svod. Naš Bog, on je silan Bog, u sili i snazi ko je moćan kao on. Naš Bog, on je silan Bog, on ti daje vječni život ili oduzima dah. I bez njega ti bi bio samo pepeo i prah. Ponovno će doći, bolje povjeruju to. Naš Bog, on je silan Bog, naš Bog, on je silan Bog i kralj nad nebom i zemljom je. Šta je ljubav njegova, on je silan Bog, naš Bog, on je silan Bog i kralj nad nebom i zemljom je. Šta je ljubav njegova, on je silan Bog. Fajni si Marija, dobro došli ovdje na Erunu, crkva Sveta Mati Slobode, ovdje u ovoj našoj dvorani, pastoralni centar Dom Petra Šimića, i stvarno mi je drago da je ovako velik odaziv. To su slatki problemi kad nema mjesta za parkiranja i kad je dvorana premalena. Tako da i velika hvala i Bogu hvala za BB, za gospodina Bušića i Baradu, za sve što čine u našoj crkvi. Baš sam imao predavanje o karizmama i kako duh puše i baš sam spomenuo kako ovo je vrijeme lajka. I Bog diže lajke kao nikada prije i Bogu se zahvaljujem što oni su se odazvali tom pozivu i što čine tako lijepe i dobre stvari. I nadam se da kroz njihove riječi, kroz molitvu i slavljenje koji će ovdje biti i molitvu, da će zaista se događati i ozdravljenje i oslobađanje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, ti si uskrsnuće i život, ti si alfa i omega. Gospodine, ovaj puk Božji se okupio u tvoje ime, ime nad svakim imenom. Ja te molim da izliješ obilje svoje pomazanje u ovoj dvorani, u svako srce. Krsti nas u Duhu Svetom, Isuse, i raspiruj milosni dar koji smo primili na dan našega krštenje i 7 darova Duha Svetoga koji smo primili na dan naše svete krizme. Gospodine, neka se ovo mjesto, ova dvorana ispuni svojom milošću i istinom i mirom, i neka ovdje u ovom mjestu večeras i sutra i prekosutra događaju i oslobođenje i ozdravljenje i isceljenja srca. Gospodine, neka se tvoje ime proslavi i neka bude volja tvoja i neka dođe kraljevstvo tvoje. I blagoslov svemogućeg Boga, Otac i Sin i Duh Sveti, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Bogu hvala. Bog vas blagoslovio. U svom prvom govoru govoriti ću na temu razmjena na križu na temelju poslanice Galačanima 3:13 do 14. Prije nekih 1.5 godina dobio sam poticaj da nazovem brata Miju. Godinama se znamo, ali eto tako nikako nije bila ta suradnja. I očito da je trebalo doći neko vrijeme, da je trebalo sazreti vrijeme i napravili smo prvi seminar u Zagrebu, pa smo napravili jedan u Splitu. Onda smo se dogovorili, ajmo to godišnje raditi, jedan Split, jedan Zagreb, dok nas gospodin krijepi, dok nas jača, tu smo da služimo svako nekako na svom kraju svijeta, u svom ambijentu, a ponekad i na ovakav način. Ok, da vas pitam, jeste li kad poželjeli biti bez problema koji vas muče? Postoji netko ko se htio zamijeniti sa nama, koji je htio uzeti ljudsku narav, koji je htio uzeti naše probleme, koji je htio ući u situacije takve, znači kada bi mi htjeli biti netko drugi. Netko je rekao, želim biti poput njih, želim biti umjesto njih. A to je tko? Naš Gospodin Isus Krist. Ok. Dakle, moja prva tema o kojoj ću govoriti, jedna onako bazična tema. Iz ove teme možemo ići u raznim smjerovima. Nismo se nešto specijalno dogovarali, ali tema je generalno, znači seminar ozdravljenja i oslobođenja. Ovo vam je neiscrpna tema, o ovom se može govoriti danima. Probat ćemo što je moguće više, znači o ozdravljenju duha, duše i tijela, o oslobođenju, znači osoba, obitelji, prostora i tako dalje. Probat ćemo reći ono što je važno, što je bitno, što bi trebalo se nekako implantirati u naša srca, što bi trebali ponijeti. Ja vjerujem da Gospodin može spustiti neke koncepte u naš život kroz ovaj seminar, ali vjerujem da se neke stvari mogu dogoditi trenutačno. Da Gospodin nas može zaista trenutačno blagosloviti, ja vjerujem čak već i večeras, kroz sutrašnji dan. Ovisno o tome koliko budemo slušali. Znate,
u moru tih svih seminara koje sam držao. Bila je jedna prekrasna služba, je bila na Sigetu. Tema cijelog susreta je bila zapravo jedna jedina, predanje života Isusu Kristu. U jednom trenutku kad sam predstavio tu temu i zašto je to važno, što to zapravo znači, rekao sam, ajmo napraviti jedan čin vjere, ajmo napraviti jedan iskorak vjere. Ko zaista želi predati život Isusu Kristu, neka dođe naprijed do oltara. Uglavnom svi su došli naprijed ili su barem ustali. Znate, doživio sam svašta, vidio sam svašta. To je bila takva nevjerojatna sila Božja koja se spustila, pulsirajuća sila Duha Svetoga je bila tada nad dvoranom. Bilo je tako moćno. Dakle, nije se događalo, ne znam šta, kako bi rekao, spektakularno, osim tog oblaka Božje slave koji je došao. I bilo je moćno. I bila je pauza. I dođe mi jedna žena i kaže, Dražen, ja bih voljela da ti za mene moliš egzorcizam. Ja kažem, molim, broj 1, nisam egzorcist, a broj 2, ženo, gdje si ti bila malo prije? Reci mi iskreno, da li nakon ovakve molitve, nakon ovakve službe treba nekakav egzorcizam, treba nekakva molitva za oslobođenje, kad je sila Božja bila tako prisutna? I ona kaže, ja sam za vrijeme cijele službe spavala. Aha. Dakle, Gospodin je došao, a ona je propustila kairos. Propustila je trenutak. Čovječe, ne propusti trenutak kada te Bog pohodi. To može biti danas, to može biti sutra, to može biti upravo sada. Ovisno o tome da li mi slušamo, da li mi bdijemo. Isus je rekao, budni budite i što? I molite. Budni budite. Otvorena srca. Očekuj da te Gospodin pohodi, očekuj da ti Gospodin progovori. Nemoj spavati. Dobro slušaj večeras. Okreni se susjedu s lijeva i s desna i recimo, dobro slušaj večeras. Dobro slušaj večeras, dobro slušaj ove noći, dobro slušaj sutra, dobro slušaj u nedjelju dok budeš slušao svog propovjednika, svog svećenika ili ko će ti već propovijedati. Dobro slušaj Božju riječ, otvori i načuli uši, jer Gospodin i danas govori. Gospodin i danas govori, Gospodin ti želi govoriti u tvoj život. Ja zazivam zaista na sve nas, duha mudrosti i otkrivenja. Prekrasno je kad dođe Božje otkrivenje. Znate, često puta prolazimo neke faze i stalno se vrtimo u krug i nikako van, kao iz nekakvog labirinta. Znate zbog čega? Zato što nikako da primimo otkrivenje. Ti čovječe moraš jednostavno izazvati tu situaciju. Moraš jednostavno krenuti prema Gospodinu, moraš krenuti u susret njemu, a ne spavati. I onda dođe otkrivenje i ti onda čuješ, aha, to je znači to. I mijenjati se život. Na početku obraćenja za 180 stupnjeva, onda još malo po malo. I onda opet dođu sušna vremena i onda ti opet očekuješ otkrivenje, onda opet dođe riječ, opet dođe otkrivenje i to ti je kao jedan zamašnjak, ti opet ideš napred, snažno ideš dalje. Ok, dakle moja tema je razmjena na križu. Ajmo reći zajedno razmjena na križu. Iskreno mi recite koliko vam je poznata ova tema. Dajte mi dignite ruku. Ko je zadnjih 5 godina recimo slušao propovjed ili katehezu, evangelizaciju na temu razmjena na križu? Dajte mi dignite ruku. Ok, super. Par ruku u zraku. Fenomenalno. Tako volim govoriti. Da vam budem iskren, na ovu temu nisam govorio dobrih 7 godina. I Gospodin kaže govori o tome. Znate, Bog jako puno bolje zna. Ja sam možda mislio i govoriti neke druge stvari. Imam barem jedno 120 tema koje radim i ova nikako da dođe na red. Vjerojatno je ovo bilo za nas večeras. Okay. Da vas pitam, znate li koji je tekst sažetak cijele radosne vijesti, dakle od onoga što je Sveti Pavao napisao? On je takav genijalac, on se zna u tako kratkom dijelu, par rečenica, znači tako se zna dobro izraziti. Znači sažetak, kad bi te neko pitao što je sažetak radosne vijesti, ali ne iz evanđelja, nego iz recimo Pavlovih poslanica. Što bi rekao? Ajmo ovako, da vas ne mučim. Galačanima 3:13 do 14. Tamo piše stvarno sve što trebaš znati, da ne znaš ništa drugo, ali da znaš što zapravo znaš, sve ono što kao ishodište trebaš znati o svojoj vjeri. I možeš iz toga zapravo možeš početi propovijedati drugima. Ok. Kaže ovako, Krist nas je otkupio od prokletstva zakona, postavivši mjesto nas proklet, stoji naime pisano, proklet svaki koji visi na drvetu, da bi u Kristu Isusu na pogane došao kakav blagoslov? Abrahamov blagoslov. Ok. Ja vidim da je to stvarno vama
onako nešto novo. Ćemo pročitati ovo još jedanput. Sažetak cijele radosne vijesti u jednom jedinom odlomku apostola Pavla. Kaže, Krist nas je otkupio od prokletstva zakona, postavši mjesto nas proklet. Stoji naime pisano, proklet svaki koji visi na drvetu, da bi u Kristu Isusu na pogane došao Abrahamov blagoslov. Vau, kako dobro. Sjećam se kad sam bio možda prije 15 godina, već sam tad bio dobrih 15-20 godina u vjeri, i čitam ovaj tekst i dođem do ovog dijela i kaže da je zapravo Krist bio umjesto nas proklet. Znate što sam napravio najčešće? Okrenuo bi drugu stranicu, nisi to mogao čitati. To mi je bilo preteško za shvatiti. Kako to bio Krist umjesto nas proklet? Kako takva teška riječ? Strašna riječ. Međutim, to se zaista dogodilo. To se zaista dogodilo. Zbog čega? Jer je kazna za prekršaj zakona što? Bolest, siromaštvo, neuspjeh i vječna smrt. I zato što su svi ljudi sagriješili, svi bi trebali biti što? Kažnjeni i udareni čime? Prokletstvom. Vremenitim prokletstvom ili čak vječnim prokletstvom. I da se to ne bi dogodilo, Bog je čovječanstvu ponudio što? Zamjenu, ni manje ni više nego svoga jedinorođenoga sina, koji je, kao što kaže ovdje, umjesto nas bio što? Proklet. Ne morate to ponavljati. Okay. To je tako ružno, ali istinito. I tako spasonosno zapravo za nas. Zapravo čudesno. Isusova žrtva na križu, kaže, nije pokrila samo sve grijehe čovječanstva, već je i otvorila vrata za mnoge blagoslove, za sve one koji su u Kristu Isusu. Brate i sestro, ti ako si kršten, jesi li ti u Kristu Isusu? Jesi. Ok, dakle, Bog je nad tvojim životom otvorio što? Otvorio nebo. Bog je otvorio nebo. U trenutku tvojega krštenja ti si postao po krštenju, postao si u Kristu Isusu. Ti si ucijepljen u Krista i blagoslovi počinju teći. Ali ovdje Pavao ne govori o bilo kakvom blagoslovu, nego govori o kakvom? O Abrahamovom blagoslovu. Sad, što ti je to Abrahamov blagoslov? To ti je sve ono za čim zapravo čezne svako ljudsko biće. Ja i ti. Dakle, čime je bio Abraham blagoslovljen? Kaže tamo u knjizi Postanka da je bio blagoslovljen u svemu, a to u svemu pod broj 1 bio je Božji prijatelj. Ima ti šta bolje nego biti Božji prijatelj? Ima šta bolje od toga? Nema ništa. Da nemaš ništa drugo, ali da si Božji prijatelj, čovječe. Da si prijatelj sa šefom na poslu. Da mislim koje beneficije, čovječe. Da imaš frenda premijera, predsjednika, ali ne znam, evo. Koje su to privilegije? Zamisli, imaš Boga za prijatelja. Koje su to onda tek privilegije? Taj privilegij se zove kako? Abrahamov blagoslov. Recimo zajedno. Abrahamov blagoslov. Ok, dakle, Božje prijateljstvo. Onda u jednom trenutku Gospodin ga istijelio od neplodnosti. Dakle, plodnost. Bog mu je dao plodnost. Postoje oce mnogih naroda. Onda na koncu Bog mu je dao zdravlje, Bog mu je dao dugovjeć, Bog mu je dao na koncu i materijalno blagoslovanje. U ono vrijeme Abraham je bio najvjerojatnije najbogatiji čovjek na svijetu. Ok. Dobro ljudi, je li krštenje sve ono što nama treba da bi mi ušli u Abrahamov blagoslov? Šta mislite? Krštenje jest dobar početak. Krštenje je dobar početak. Po tome smo u Kristu Isusu. Međutim, poslanica Rimljanima kaže doista, kaže, tko povjeruje i pokrsti se, taj će se što? Spasiti. Od čega? Od prokletstava, od vremenitih prokletstava i ući će u Božje blagoslove. Dakle, tko povjeruje i pokrsti se. Dakle, imaš krštenje, ali crkveni dokument RPOK kaže na jednom mjestu da je krštenje bez osobne vjere kakvo? Nepotpuno. Dakle, krštenje bez osobne vjere je nepotpuno. Dakle, u jednom trenutku života, u početku, to se ne traži od tebe, to se tražilo od tvojih roditelja. Kasnije, osim krštenja, da bi mogao ući u obećanu zemlju, u baštinu koju Bog nudi svojoj djeci. Dakle, treba ti, osim krštenja, treba ti još i što? I osobna vjera. Sad, pitanje je kakva je to vjera? Opet idemo malo dalje kroz Božju riječ. Kaže u Rimljanima 10:10, doista srcem vjerovati opravdava. Tu smo. Dakle, ne samo vjera intelekta, Bog postoji, gore negdje, ne znam što. Dakle, nego vjera našega srca. Ok.
Kako se to događa? Kako se to događa? Dakle, samo intelektualiziranjem ili kako? Kaže opet Galačanima 3:13-14 da se vratimo da primimo obećanoga duha po vjeri. Dakle, to se događa kroz otvoreno srce koje prima Duha Svetoga. Dakle, trebaš imati otvoreno srce. Recimo zajedno otvoreno srce. Dakle, ljudi koji imaju otvoreno srce za Boga, za njegove blagoslove, oni zaista ulaze u Božji blagoslov. Nije koji puta jednostavno, nije koji puta lako. Ni Abraham nije ušao sve blagoslove koje mu je Bog obećao odjednom. To je proces, to je postupak. Ok, ali moguće je ostati jako daleko od većine blagoslova. I vidjet ćemo zbog čega. Idemo sad malo vidjeti Psalam 91. Kako nešto prekrasno tamo kaže. Naslov je pod Božjim okriljem. Dakle, mi koji smo u Kristu Isusu, ovo vrijedi za nas. Trebalo bi vrijediti za nas. Da smo mi pod Božjim okriljem. Razumijemo što to znači. Okruženi Bogom. Bog je tu svugdje oko nas. Bog nas štiti od ovoga i onoga. Bog nas blagoslivlja. Kaže, ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega, što počivaš u sjeni svemogućega, reci Gospodinu zaklone moj, utvrdo moja, Bože moj u koga se uzdam, jer on će te osloboditi od zamke ptičarske, od kuge pogubne, svojim će te krilima zaštititi i pod njegova ćeš se krila skloniti. Vjernost je njegov štit i obrana. Kako prekrasan tekst. Je li vam poznato ovo? Je. Kad imaš kušnju, kad imaš teško razdoblje, čitaj ovaj tekst. Pročitaj ga 10 puta. Psalam 91. Zapamtit ćemo, ali tako? Kako prekrasno. Dakle, ovaj prekrasni biblijski tekst govori nam zapravo o ljudima koji su izgradili svoje zajedništvo s Bogom kroz vjeru srca. Upravo o čemu sam sada govorio. I plod takve vjere je višestruki blagoslov. Ne jednostruki, jednokratni, nego višestruki blagoslov. Kad to se skupa zbrojimo, dobijemo Abrahamov blagoslov. Šta ovdje zapravo sve konkretno ovoga spominje? Ovdje konkretno spominje zaštitu od zaraznih i neizlječivih bolesti. Ste primijetili ovdje? Dakle, ako te Bog zakrilio, znači ti si zaštićen od zaraznih i neizlječivih bolesti. Dođe gripa, dođe ovo, dođe, a ti si zaštićen. Bog te štiti. Ozbiljno ljudi. Stvarno vjerujte to. Nemojte misliti kad dođe 10. mjesec, odmah trebaš primiti cjepivo, inače bit će frka. To ti je nevjera u biti. Ne. Mislim, po svojoj savjesti, kako god hoćete, ali kažem, ne mora biti da će se razboliti. Ajmo ovo malo vježbati. Ajmo zazivati. Znači, Bog je pod njegovim smo okriljem. Ajmo vjerovati da stvarno ovo funkcionira, da riječ Božja funkcionira, da ovo nisu samo nalickane riječi, ovo su pisali ljudi koji su imali iskustvo živoga Boga. Ovo je živa Božja riječ. Ovo nije basna, ovo nije bajka, ovo je živa, istinita Božja riječ. Od čega još? Zaštita od pošasti, zaštita od iznenadne smrti, sve vam to piše u ovom Psalmu 91. Zaštita od nesreće, zaštita od napada životinja, zaštita od raznih nevolja. Sve ti to stoji ovdje. Kaže, ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega. Okreni se susjedu i reci, ti što prebivaš pod zaštitom Višnjega. Ok, ajmo dalje. Ne želim mi jako ući u termin. Ovo je tako dobro, ljudi. Ovo su tako dobre stvari. Znate, kroz ovo nam raste vjera. Ja vjerujem da nam Gospodin bilda vjeru. Došli smo s ovak malom vjerom. Kako ćeš primiti velike stvari bez velike vjere? Gospodin sad bilda našu vjeru. Kroz njegovu riječ. Vjera dolazi od propovijedanja, a propovijedanje bi trebalo biti na temelju čega? Na temelju riječi Kristove, na temelju riječi Božje. Dakle, pričamo od Mozartu, Beethovenu, hoće vam vjera porast, najvjerojatnije što? Neće. Sad će čuti nekakvu korisnu ili čak vrlo glupu informaciju. Nećemo o tom. Idemo propovijedati Božju riječ. Okay. Dakle, Božji blagoslov možemo promatrati i kao Božji zaklon. Božji štiti i Božju obranu. Evo, opet ću se vratiti na taj Psalam 91. Kaže, nećete snaći nesreća, nevolja se neće prikućiti šatoru tvome. Kako dobra riječ. Ajmo ljudi vjerovati da je ovo stvarno istinito. Znate, ja radim kao savjetnik, moja žena, ja svakodnevno slušamo ljude, tako da ne pričamo na pamet. Ljudi su stvarno u teškim nevoljama. Stvarno im je teško. I zato smo se odlučili ostaviti druge poslove i stvarno im služiti. Ali ove stvari im govorimo. Da vjerom prime da je ovo istina. Da ono što je Bog izgovorio, da je to istina. Trebamo primiti
riječ Božju, kao istinitu Božju riječ i živjeti po njoj, graditi svoj život na temelju riječi Božje. I kako vjeruješ, tako će ti biti. Ona obećanja koja su generalna za Božji puk, za Božji narod, postaju tvoje osobno iskustvo. Ko ima iskustvo da je riječ Božja istinita? Dajte mi, dignite ruku. Haleluja. Ajmo ući još malo, ajmo ući još dalje. Božja riječ je, neko je rekao, neiscrpivi rudnik Božjega blaga, Božjega zlata. Hajde nađi, brate i sestru, neki svoj grumen, neki novi grumen. Ja vjerujem da Bog za nas ima neki novi grumen danas, sutra, preksutra. Ako budeš dobro slušao, ako budeš otvorena srca i duha, da ćeš naći svoj grumen. Gospodine, otvori nam oči. Otvori nam oči, Gospodine, da gledamo divote tvojih obećanja. Otvori nam uši, Gospodine. Otvori nam uši, baš sad, Gospodine, otvori nam uši da čujemo tvoju riječ. Što je novo, Gospodine? Ne želimo slušati stare stvari, stare bajke, stara obećanja. Što sad imaš, Gospodine, za nas? Upravo sada. Zazivamo otkrivenje iz Božje riječi. Upravo sada. Da dođe otkrivenje. Jer Bog želi govoriti. Pitanje je samo koliko mi želimo čuti. Ok. Vjerujem da svi poznajemo ljude. Možda i mi sami pripadamo. Koji imaju i vjeru srca, ali koji su u nekim etapama života i područjima života iskusili razne nevolje, nesreće ili čak možda i dugotrajan poraz. Ok, o čemu se ovdje radi? Da bi shvatili o čemu je ovdje riječ, moramo shvatiti da postoje dvije sile duhovne koje se bore za naše živote, koje se bore za prevlast u našim životima. Jedna sila je, ovo o čemu sam do sad govorio, jest blagoslov. Recimo zajedno blagoslov. A druga sila je prokletstvo. To ne morate ponavljati, ok? Dakle, koja je riječ koja se u Bibliji sa izvedenicama najčešće spominje? Na 400 mjesta sa izvedenicama riječ blagoslov. Postoji, znači, ova druga suprotna stvarnost koja se također bori za nas, za nadmoć u našim životima, za prisutnost, da nas slomi, da nas shrva, a to je prokletstvo. Isto se na puno mjesta spominje. Očito da je to jako važno. Kada Isus kaže, zaista, kažem vam. Isus želi naglasiti. Zamisli, na 400 mjesta u Bibliji riječ blagoslov. Koliki naglasci? U prosjeku svaka 3. stranica riječ blagoslov. Pa vrtiš dalje, pa riječ blagoslov. Ako je na tako puno mjesta, očito da je to super važno. Drugim riječima, Bog te, čovječe, želi blagosloviti. Ali postoji isto tako s druge strane upozorenje. Možeš doći pod dominaciju jedne druge sile, a ta druga sila jest što? Prokletstvo. Kad kažem prokletstvo, ne mislim na vječno prokletstvo, nego mislim na vremenita prokletstva. Da li ste nekada čitali knjigu Ponovljenog zakona, 18. poglavlje, pa naročito 28. poglavlje? Tamo vam postoje razna obećanja blagoslova, ali razna, pod navodnicima, obećanja ili upozorenja prokletstva. Odnosno, što te može snaći ako ne budeš slušao Božji glas, ako ne budeš u svemu slušao Božje zapovjedi. Jeste li čitali? Pročitajte, to je Biblija, jest da je Stari Zavjet, ali to je Božja riječ. I danas još uvijek vrijedi. Ok. Dakle, neki ljudi, učitelji duhovnog života, malo su gledali kako bi grupirali te neke znakove prokletstva na temelju knjige Ponovljenog zakona, 28. poglavlje, i nekako su izdvojili tih nekih 7 znakova koji mogu ukazivati da je osoba došla pod prokletstvo. Dakle, nažalost, reći ću, mi bi po krštenju trebali biti doslovno osuđeni na život u blagoslovu. Međutim, iz nekog razloga, zbog osobnog grijeha, zbog grijeha predaka, zbog nekih duhovnih napada, još zbog nekih stvari, pa kad se to sve skupa iskombinira, kad nas udari sa više strana, kao da dođemo više nekako pod dominaciju ove druge, ove negativne sile. I sad, evo, ajmo vidjeti koji su to znakovi. Kako možemo možda prepoznati? Može se neko prepoznati sad. Ljudi, to nije sramota. Je li sramota ako si bolestan pa odeš kod doktora? Je li ti to sramota? Kao što često puta Don Damir Stojić kaže, crkva je bolnica ili ti poljska bolnica. Nije sramota doći u crkvu, nije sramota doći na seminar i tražiti pomoć. Ljudi, šta mislite, ja koji put tražim pomoć? O da. Koji put sam slab, koji put sam nemoćan ili tražim, dakle u našem timu ili sa braćom s kojima služim. Moli se, treba mi. Ništa to, nije to nikakva, znači neki udar na ego, ne znam što. Gospodin ti to dopusti. Eto, da se ju poniziš. Ok, međutim, kad su dugoročno prisutni porazi,
Kad je dugoročno prisutan veliki problem, kad je dugoročno prisutan iz generacije u generaciju određeni problem, određene bolesti, određena stanja, ok, onda možemo se zapitati, je li to baš Božja volja? Što je na koncu križ? Gospodin nije rekao da će nas od križa osloboditi, a njegova riječ kaže da je Sin Božji došao zbog čega? Zato da uništi djelo Sotone. Sotona se bori za našu dušu. Znate, mi dijelimo isti životni prostor sa demonima, sa vragovima. Htjeli mi to sebi priznati ili ne? Demoni su bačeni na zemlju, mi živimo na zemlji, mi se rađamo, oni su tu negdje. Oni koji su u Kristu Isusu imaju zaštitu, ponekad onda izgubimo tu zaštitu zbog svojih grijeha, zbog svoje gluposti i tako dalje, ali opet se možemo vratiti nazad i to je radosna vijest. I opet može biti dobro i opet Bog može obnoviti, može biti bolje nego što je bilo prije. Haleluja. Ok, 7 znakova koji mogu ukazivati da se netko nalazi pod prokletstvom, pa možda i mi, neko od nas ovdje. Ajmo vidjeti. Mentalni ili emocionalni slom. Sad vas neću tražiti da dižete ruku. Onda pod broj 2 kaže učestale ili kronične bolesti, naročito ako su nasljedne. To sam već malo dotaknuo. Onda pod broj 3 neplodnost i spontani pobačaj. Pod broj 4 neprestana novčana oskudica. Pod broj 6 sklonost nesrećama. Pod broj 7 samoubojstva i iznenadne smrti. Kaj se preskočio? Ne, neprestana novčana oskudica. To sam ovoga. Da. Ok, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ok, ako je znači prisutno 1 ili 2 ova znaka, ne mora nužno znači da je riječ o prokletstvu, međutim ako ih je više, moguće je da se radi o prokletstvu. I ako vrijeme prolazi i ništa se ne mijenja. Sjećam se, imao sam jednog prijatelja, išao je sa mnom, a siroče pao je prvi osnovne, pa ja sam bio prvi, pa on ponavljao, pa i tako onda s nama završio osnovnu, pa kasnije tako i u srednju i šta ja znam. Uglavnom, uvijek mi je bila čudna njegova obitelj, jako čudna. Baš sam se uvijek pitao, makar nisam bio u vjeri tada, ali baš nešto mi nije bilo jasno oko te obitelji. Kaže ovako, otac mu je umro, on ga se ne sjeća. Kao malo dijete, umro je, nikad ga valjda ni vidio nije. Jedna sestra mu je umrla na porodu, jedna sestra se rodila gluhonijema i cijeli život tak živi i na koncu on umre u 30. godini od neke bezvezne bolesti koja sam došla i pokosila ga. Kako se to zove? Je li to blagoslov, ljudi? Je li to blagoslov? Niste opet sigurni. Ljudi, to je, znači, očito riječ o prokletstvu. I što je zanimljivo, ti ljudi svi su bili kršteni. Znači, moguće je i ta kombinacija. Da budu formalno kršteni, ali ako nema žive vjere, ako nema vjere srca, ako nema molitve, džaba ti je. Crkva ti kaže da je krštenje bez vjere nepotpuno. Nisu dobili tu zaštitu. Jesu, potencijalno su dobili. Oprošten istočni grijeh, nebesa se otvore. Međutim, kakav je život? Svi su od reda bili u toj obitelji teški psovači. Teški psovači. Teškom bogohulnom psovkom direktno prokletstvo zazivaš na sebe i na svoj rod. Ja znam ljude koji kažu, kad čujem da mi neko tast ili ne znam ko da psuje tak teško, veli, stavi mu ruku na usta, ne izgovaraj to. Jel želiš da moja djeca dođu pod prokletstvo? Ljudi znaju biti čak i grubi, I treba tako biti. Izgovaranjem tih stvari, načinom života, prakticiranjem nekih grijeha, okultizmom i tako dalje, do 3. i 4. naraštaja se prokletstvo zapravo, pa čak koji puta i dalje. Vrlo često čak i dalje od 3. i 4. naraštaja. Znate, mi ne znamo zapravo kako glasi prva Božja zapovjed. Nije slučajno prva. Ja sam Gospodin Bog tvoj, nema drugih bogova uz mene. I to je točka, jel? Šta dalje kaže? Onaj dio koji je zanimljiv. Ja sam milosrdan Bog koji iskazujem vjernost tisućama, a krivca nekažnjena ne ostavljam do kojega? Do 3. i 4. naraštaja. Isus nije rekao da je došao dokinuti zakon i proroke, nego ispuniti. Onda je rekao, najveći će biti u kraljevstvu Božjem koji bude sve ove zapovjedi učio druge. Najmanji će biti koji sve ove zapovjedi ne bude učio druge. Ljudi, ja se ne usuđujem reći da Božja zapovjed takva kakva je bila nekad napisana, da više to ne vrijedi. Jer došao je novi zavjet je došao. Novi je došlo je nešto novo. Ali neke stvari i dalje su na snazi, znate. I to mi vidimo.
Kad sjedeš s ove strane u savjetovalištu i slušaš ljude i onda vidiš kolike stvari, onda pita, recimo djevojka dođe pa kaže ima tešku kliničku depresiju, 7 godina se s tim bori i došla je odmah na prvom susretu i rekla ostavljam studij. Ja rekao mala, ne ostavljaš studij, ajmo se boriti. I postavio mi je pitanje i znao sam da će biti takav odgovor. Bilo je zapravo 2 pitanja u jednom. Koliko vas u tvojoj obitelji prva, druga, treća generacija boluje od iste bolesti i podpitanje svugdje gdje si tražila pomoć, da li te netko pitao to pitanje. Odgovor je bio, stala je malo se stiltala i rekla je izračun, oko 30 nas ima takvu bolest. Jel te neko pitao od tvojih liječnika da li je to nasilje? Ne, nitko ne postavlja to pitanje. Kao da to nema nikakve veze. Ok, išli smo se boriti. Ne znam sad točno dokle smo došli. Neko vrijeme se i nije javljala, ali sam je poslao jednu zajednicu mladih i voditelj je rekao da je tamo procvjetala i aleluja, Bogu hvala na tome. Znate, mi kad radimo s ljudima, mi ne uspostavljamo samo dijagnozu. Džaba ti dijagnoza. Mora biti i neko rješenje. Rješenje je što? Križ Isusov. Otkupiteljska Isusova žrtva na križu. Jer je on umjesto nas bio što? Proklet. Da bi mi koji smo u Kristu Isusu ušli u Abrahamov blagoslov. Ok. Ne znam koliko vas je čitalo moju knjigu Kako primiti potpuni Božji blagoslov za brak i obitelj. Ovdje sam govorio o nekakvih 10 koraka koji na neki način predstavljaju hod prema blagoslovima. Ja neću sad s vama prolaziti tih 10 koraka, vjerujem da će neki biti zainteresirani i dakle, knjiga generalno znači govori o tome kako se neki minusi, kako se prokletstva mogu pretvoriti u plus, kako se mogu pretvoriti u blagoslov. Samo ću reći načelno, znači ono što je glavno. Knjiga Jošuvina, 1.3. Ne znam da li se sjećate što je Bog rekao Jošuvi prije nego što su ušli u obećanu zemlju. Kaže ovako, svako mjesto na koje stupi vaša noga dajem vam kao što obećah Mojsiju. Bog ti daje obećanu zemlju, Bog ti daje Abrahamov blagoslov, međutim ti moraš učiniti svoj dio. Okreni se susjedu i recimo ti moraš učiniti svoj dio. Ovaj nam tekst govori o prirodi blagoslova. Postoje stvari koje čini Bog i postoje stvari koje bi trebali učiniti mi ako želimo ući u zemlju blagoslova. Ok. Znači moramo stupiti, doslovno moramo stati na svaki onaj dio iz Božje riječi gdje Bog govori o tim stvarima, gdje se nalaze Božje obećanja. Mi moramo, ono što kaže, stajati na Božjoj riječi. Pa čak i kad prolazi vrijeme, a da se ništa ne događa. Jel ima tako vrijeme da moliš i ništa se ne događa? Neću tražiti da dignete ruku. Imamo svi to iskustvo. Znate, Bog može reći ne, a može reći ne još, a može reći imam nešto bolje za tebe. Ok. Nekad tražimo ko mala djeca, valjamo se po podu, za autić, to sam vidio više puta u Konzumu, valja se klinac dole po podu, neće van, ovaj ga vuče van, hoću autić. Mislim, koji puta bi trebali stvarno tak pred Bogom biti, ne mičem se odavdje, ko je naš praotac Jakov, dok me ne blagosloviš. Znate, samo koji puta u takvom stanju tražimo stvari koje nam zapravo možda uopće ne pripadaju. Ne da nam ne pripadaju, nego nam možda ne trebaju. Ne. Znate kako sam ja jedanput molio sam za kombi 1 godinu dana, tad sam vodio zajednicu Božji dodir, lijepa velika zajednica je bila i molim ja za kombi pred svima, Bože daj mi kombi, makar uopće nisam baš kužio šta će meni kombi, ali ajde dobro imat kombi, ne. dođem ja jedanput pred zajednicu, kažem dosta, neću više moliti. Gospodine, hvala ti za kombi. Vidio sam ga. Ali sam vidio neku drugu boju, pa sad ne znam. Ja sam vidio bijeli, došao je plavi. A stvarno, čovjek sad ne znam, možda će jednog dana biti bijeli. Vjerojatno ima tu negdje Gospodin spremljeno. I nazove stvarno čovjek i kaže jedan kombi za vas. On nije mogao znati za tu molitvu. On nije mogao znati za to proglašavanje. I ja ga vozim, to vam je onaj sa 3 reda sjedala. Znate kakav sam ja dasa bio u tom kombiju. Koja sam faca bio u tom kombiju. I to automatik, kužiš,
jedna noga, jedna ruka, ti ideš, ono, jest da troši 20 litara, ali nema veze. Sad ja, gdje god sam išao u te 4 godine, ja pričam priču o kombiju. Kako sam dobio kombi, ali nije tu početak i kraj priče, nego stvarno taj priča oko tog kombija je genijalna. Hoćete čuti cijelu priču? Hoćete, nećete? Sad točno znam šta će se dogoditi. Kad ispričam ovu priču do kraja, da će vam biti ovakvi osmjesi, ovako od uha do uha. Dakle, mislim ono negdje podsvjesno ili djelomično svjesno, dođe ti vjera, Gospodine, ako si mogao ovog blagosloviti, onda sigurno možeš i mene blagosloviti. Dakle, došao je kombi, mi ga ganjamo okolo po Hrvatskoj, mi svjedočimo. Taj čovjek koji je nama dao kombi, bio u Americi, studirao je, kaže, priđe mu jedan čovjek u crkvi, kaže, stari, gledam te 2 mjeseca i Bog mi kaže da ti kupim kombi. I čovjek se bori u sebi, jel to je od Boga ili nije. I onda je puko. Nakon nekog vremena veli, ja moram ti kupiti kombi, inače ne mogu spavati više. A ovaj kaže, super, primam kombi, ja sam se isto molio da, evo, gospodin nešto providi, ali gle, znaš ono stari čao, odo ja u Hrvatsku, ne. I taman zgrabio kombi, ode on u Hrvatsku, ovaj došao kontejnerom, trajektom, ne. To je on krenuo s poslom, neki 7-8 godina ganjao taj kombi, eto, gospodin ga blagoslovio materijalno. I onda je osjetio da treba ići kombi dalje. Tako je došlo do nas. Međutim, ni tu priči nije kraj. Čovjek je platio tome, znači novcati kombi tom našem darivatelju u vrijednosti $23,000. Nakon nekog vremena sjedne mu na račun od nepoznatog uplatitelja $23,000. Wow. Tipično američka priča, ali tako? To je onak američki, skroz. I ode čovjek u banku i traži ko je to platio. I neće mu reći i nekako ipak skužio da mu je to platio rođeni otac s kojim godinama nije komunicirao, čovjek koji se na neki način htio ponovno zbližiti sa svojim sinom i uplatio mu je isti iznos. Kako američki, jel da? Ali istinito. Evo, pričam vam onako kako znam priču. Nakon toga pomirili se, čovjek otišao u mirovinu, ovaj je naslijedio neke firme, neke tvornice i tako dalje. Kako davanje zapravo nevjerojatno oslobađa blagoslove. Čudesno. I tako sam ja išao 4 godine po Hrvatskoj i pričao o tome. I uvijek ovako prekrasan osmijeh na kraju bude. Ovakav blagoslov. Okay. Da li ti treba tako nešto? Ne znam. Ja znam da sam ga treba mu njemu. Amen. Zgrabi ga, primi ga u vjeri. Ok. Dobro. Idemo dalje. Šalu na stranu, makar i ovo dobro dođe. Da vas podsjetim kada je Abraham čuo Božji glas. Koliko ima Abraham godina kad mu se Bog obratio? 75 godina. Brate i sestro, ako misliš da si star za velike stvari, gadno se varaš. A većina nas je ovdje prek 5 banki, ne? Ovo je naše vrijeme, ljudi. Tek sad krećemo. Ovo je vrijeme za nas. Ustani, narode. I krene Abraham i uđe u zemlju obećanja. Međutim, moram vas podsjetiti na jednu stvar. Kome je Bog prvome uputio poziv u zemlju obećanja? Njegovom ocu Terahu, koji je krenuo, pogledajte si na karti, od Ura Kaldejskoga do obećane zemlje. Sad išli su s druge strane što su išli Izraelci iz pustinje. I došao je vrlo blizu. Možda mu je falilo samo 80 km. I rekao je, tu ću graditi šator. Tu ću podići, znači, za svoju ekipu. Tu želim živjeti. Nije ušao u zemlju obećanja. Sjetite se kad su Izraelci trebali samo prijeći preko Jordana i onda ona 2 plemena, dajte me sjetite, Danovo i još koje pleme, ne mogu se sjetiti, rekli su, ali ovdje je dobro. Znači, Bog je rekao, trebate tamo ući u blagoslov. A ta 2 plemena su ostala prije Jordana. Sjećate se toga, jel da? Ostali su tamo i rekli su, želimo ovdje živjeti. I vidite, koji puta nam se učini da je trava super lijepa, zelena. Ali to nije trava za tebe, ok? To nije blagoslov za tebe, Bog ima neke druge stvari za tebe. I mi dođemo da pola puta ili dođemo metar ili ne znam koliko nas dijeli, da uđemo stvarno u ono što je Bog obećao za nas. I onda što? Odustanemo.
Abraham unatoč starosti se odlučio i odvažio i krenuo je naprijed. Znate zbog čega mi 50 plus, zašto mi moramo ići do kraja? Znate zbog čega? Zato da ovi Abrahami iza nas, dakle da njima bude lakše, kužite. Oni koji dolaze iza nas da njima bude lakše. Moderna medicina, psihijatrija kaže sve što se ne riješi u jednom naraštaju prenosi se gdje? U sljedeći. Ja kažem dobro jutro, pa moja Biblija o tome govori već 3.500 godina. Do 3. i 4. naraštaja. Znači, brate i sestre, ako imaš neki ozbiljan karakterni problem, karakternu manu, ako imaš neku slabost, ako imaš neku ovisnost, ako imaš neko stanje koje tlači, znači tvoju obitelj, prepoznao si da je to tlačilo i obitelji generacije prije tebe, moraš se s tim suočiti, moraš se s tim obračunati. Ono što trebamo činiti, što je moguće češće, što trebamo učiniti i generalno doslovno tamo ostati je doći u podnožje Isusovog križa. Gdje se događa što? Gdje se događa razmjena. Gdje se događa staro za novo. Kakav je Krist bio na križu? Ovo je šminka živa. Obličje mi je bio toliko iznakažen da nije ličio na čovjeka. Bio je potpuno gol, ostavljen od svih. Iskrvario je. Nije bilo dijela tijela gdje nije bio udaren. Masnice, plavo, sve, krv teče. U potpunosti je bio unakažen. U potpunosti, da bi svaka naša rana, svaka naša nemoć životna, svako naše robstvo bilo iscijeljeno i oslobođeno. Kužite? Ne znam ono u pasiji, ali to baš tak bilo, neke stvari mi izgledaju prenapuhane, ali da je bio gadno mučen, to je sasvim sigurno. Ali da nije bio uopće mučen, da je samo bio raspet na križu. Samo, pazi, samo. Od tog se umire. Znate od čega umiru oni koji su raspeti na križu? Znate od čega? Od kojeg fenomena? Znate od čega? Pukne im srce fizičko. Toliko se vode tu nakupi od tog mučenja. To je neki proces u tijelu, ne razumijem baš. I onda pukne srce. Božje srce je puklo. Puklo je za tebe i za mene. Toliko nas je Bog ljubio. Okay. Galačanima 3.9. Stoga blagoslov s Abrahamom vjernikom postižu oni koji što? Oni koji što? Koji vjeruju. Blagoslov s Abrahamom vjernikom postižu oni koji što? Koji vjeruju. Sad kakva se vjera traži? Hebrejima 11.6. Onaj koji želi pristupiti Bogu mora vjerovati da Bog postoji i da nagrađuje one koji ga traže. Ne samo da Bog postoji, nego da nagrađuje one koji ga traže. A te nagrade su zapravo njegovi što? Njegovi blagoslovi. Recimo zajedno, njegovi blagoslovi. Ljudi, naš Bog je Bog koji nagrađuje. Naš Bog je Bog koji nagrađuje. One koji ga traže. Jesi li kada Boga tražio? Zajedništvo s njim. Ne strogo njegove blagoslove, nego da tražiš njega kao što želiš biti u zajedništvu sa svojim mužem, sa svojim ženom, sa svojom djecom, sa svojom mačkom, psom, papigom, ne znam s kim, prijateljem. Imao sam frenda, godinama bi se našli uz kavu ili uz pivu i ovak 2,5 sata, niko ništa. Nešto malo na stolu, aha, ok, super, 2,5 sata ti prođe, nema puno priče, mi smo bili skupa. Kužite? Ako se pitate, a šta sad, kak to zajedništvo, šta trebam raditi u tom zajedništvu, šta trebam raditi u molitvi, ne moraš ništa, Isusa izvedi na piće, pozovi ga na piće, pozovi ga na druženje, budi jednostavno pred njim, nemoj ništa pričati, traži njega zbog njega samoga. I onda Bog to nagrađuje. Vidite koja drugačija logika. Isus je rekao, tražite najprije kraljestvo Božje, onda će vam se sve ostalo nadodat. Traži Boga zbog njega samoga i Bog će ti nadodat. Bog će te blagosloviti. Ok. Naš Bog je Bog koji nagrađuje. Za sve više ovim stvarima možete čitati u mojoj knjizi Kako primiti potpuni Božji blagoslov za brak i obitelj. Još ćemo reći za neka druga izdanja, ali evo za početak toliko. U međuvremenu, znači od ovih 16 godina, u ruci držim 8. izdanje. Ni slutio nisam da će biti toliko izdanja. Bila su 2 njemačka, jedno slovensko, jedno englesko izdanje. Gdje će ići dalje, kako će ići dalje knjiga, nemam pojma.
Već sam čak mislio da sam završio priču oko ove knjige, ali ne. Ovo su vječne teme. Znate, primijetio sam kako mnogi od nas, zaista, vrlo često, od recimo, ako ima 5 ovih osnovnih, glavnih područja bračnog obiteljskog života, duhovnost, komunikacija, seksualnost, financija, odgoj djece, kako mnogi obitelji, recimo, imaju blagoslov na 3 područja, a na 2 nemaju. Ili recimo, imaju samo na jednom području blagoslov, na 4 nemaju. Nemaju niti na jednom, a sve krštene duše. I to mi nekako Gospodin pokazao. Ajde, kako se minus pretvara u plus? Kako prokletstvo postaje ovoga blagoslova? Nema ti, brate i sestre, drugog načina nego doći pod Isusov križ. I zadnjih par rečenica, kako doći pod Isusov križ? Definitivno u svetoj misiji. Liturgijski najispravnije, a to možete vidjeti čak i u Međugorju. Kada odete u Međugorje, na prezbiteriju, jel ima kakav kip sveca, čak niti Majka Božja nije tamo. Znate što je tamo? Samo raspelo i ništa drugo. Po koncilskoj liturgijskoj reformi to je jedino ispravno. Kad svećenik podiže tijelo i krv, ti zapravo vidiš to ti je znači slika, to ti je ono što se zapravo događa. Ti trebaš vidjeti križ, ti trebaš vidjeti Krista koji umire na križu. I onda mi javno ispovedamo tajnu naše vjere. Tvoju smrt, Gospodine, što? Navještamo. Navještamo Gospodinovu smrt dok on ne dođe. Okay. I gledamo Krista koji umire na križu za tebe i mene. Za crkvu, za generacije, upravo sada za ovu generaciju i sve generacije koje će doći. One prije i one poslije. Ok, kako još dolazim u podnožje Isusovog križa? U molitvi, definitivno. Bilo da si doslovno pred raspelom. Sjećam se fra Petra Ljubičića davnih dana, neki drugi svećenik bi znao presveto izložiti, ali on je imao one molitve pred križem, možda se neki sjećaju. Kako su to bile jake molitve, koliko je ozdravljenja bilo tada. Nešto prekrasno. Mislim, nemojte mi krivo shvatiti, jako volim klanjanje, pokušavam barem jedan put tjedno i to je prekrasno, sigurno. Ali, evo, raspelo, molitva pred raspelom. Ili negdje si ne znam gdje, u šumi i nemaš raspelo, ali raspelo bi se nama u kršćanskim dušama trebalo nekako, već bi trebalo biti nekako urezano u našim srcima, u našim umovima. Dovoljno ti je da kažeš, pa makar da nisi pod drvom raspela, da kažeš, ja Gospodine, dolazim pod tvoj sveti Jeruzalemski križ. Primiti razmjenu i danas, jer mi i danas ta razmjena treba. Jel vama treba ta razmjena, staro za novo? Meni treba to svaki dan. Ja svaki dan imam nešto svoje staro, svoje tjelesno. Sveti Pavao kaže, nema ništa dobra u meni, nema ništa dobra u mom tijelu. Sve je smrt. Sve je smrt. Iako se raspada naš vanjski čovjek, naš unutarnji se što? Obnavlja iz dana u dan. Pod jednim uvjetom. Da se stvarno duhovno obnavljamo. Da smo zaista sa Bogom povezani. Jer tijelo je ovako i onako ide svome kraju. A šta ako ti duša ode kraju? Nažalost, i to je moguće. I to se može dogoditi. Ok. Manje više sam sve rekao što sam mislio. Zažmirimo malo, zatvorimo oči. Gospodine, mi dolazimo sada u podnožje tvojega križa. Klanjamo ti se, slavimo te i blagoslivljamo te. Gospodine, mi dolazimo primiti razmjenu. Zašto, Gospodine, ostati u muci? Zašto ostati u trpljenju kada si ti već uzeo naša trpljenja? Ona trpljenja koja tebe ne proslavlja, Gospodine, ja te molim da ih uzmeš sada. Da ih uzmeš sada, Gospodine. Dajmo ti svoje stare grijehe, dajmo ti svoje slabosti, dajmo ti prokletstva, dajmo ti nasljedne prokletstva, nemoći, dajmo ti stanja, Gospodine, koja tebe ne proslavljaju. Dajmo ti, jednostavno ti dajmo našu muku upravo sada, u podnožju tvojega križa. Mi očima naše vjere gledamo tebe, Gospodine, koji si bio razapet na križu umjesto nas, koji si bio proklet na križu, da bi na nas došao Abrahamov blagoslov. Gospodine, ja te molim da nam daš vjeru srca. Ja te molim da nam daš vjeru srca, Gospodine. Mi te tražimo, brate i sestre, reci Gospodinu u svom srcu. Više tebe, Gospodine. Više tebe u mom životu, još više tebe, Gospodine. I još više tvoje slave, još više tvojih blagoslova, ali prije svega više tebe, Gospodine. Mi tražimo tebe, Gospodine. Tražimo tebe, Gospodine. Tražimo, Gospodine, tu razmjenu. Davno se to dogodilo. Davno, Gospodine. Davno se to dogodilo.
Hvala ti, Gospodine, što smo tvojim ranama već iscijenjeni odavno. Gospodine, ja te molim da svaki brat, svaka sestra zna predati svoju nemoć, svoju bolest, svoju patnju, svoje trpljenje, da se može dogoditi u punini ta razmjena. Gospodine, ja izgovaram Abrahamov blagoslov u naše živote. Izgovaram ozdravljenje, izgovaram iscijeljenje, izgovaram novi život s tobom, izgovaram tvoje prijateljstvo. Uprite svoj pogled u začetnike dovršitelja naše vjere u Krista, Gospodine. Uprimo svoj pogled. Uprimo svoj pogled u našega Spasitelja. O, hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Gospodine, što ti dolaziš da nas spasiš. Što ti dolaziš da nas blagosloviš. Hvala ti, Gospodine, što si došao zato da imamo život u izobilju. Ja izgovaram sada izobilje tvojega života u naše živote. Izobilje tvojega života, Gospodine. Gospodin je pastir moj, ni u čemu ja ne oskudio. Na poljanama zelenim on mi daje odmore. Na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi dolinom smrti proći, zla se ne bojim. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. I ti trpezu predanom prostireš pred oči dušmanima mojim. I uljem i glavu mažeš. I čaša se moja preljeva. Hvala ti, Gospodine. Ljepota kralja moj, veličanstveno, zemlju raduje, zemlju raduje. U sjaj zaodjeve, tama uzniše, od zasa njegova drhti svako zlo. Naš Bog je velik, pjevaj s nama, Bog je velik, svi će vidjeti. Naš Bog je velik, naš Bog je velik, pjevaj s nama. Ja uvijek volim ispričati svoje životne iskustva i upravo o tome sam napisao knjigu 3 koraka vjere, gdje opisujem kako svoj životni put, kako sam prihvaćao patnju, zahvaljivao Bogu, kako se Bog proslavio. Bilo da je ozdravio me od neplodnosti, od karcinoma prostate, ili da je mom sinu Mihaelu ozdravio ga od 4 teške bolesti, a Danielu stvorio mozak. Zato ću pokušati u prvom nagovoru ljude uputiti kako živjeti vjeru, 3 osnovna koraka vjere, da prihvate svoju situaciju, da Bogu zahvale za svoj život i svaku situaciju i da mole da se Gospodin u konkretnoj situaciji proslavi, da objavi svoju svemogućnost, milost i milosrđe. Bog je svemogući danas, tamo gdje ima vjere. Zato uvijek u prvom nagovoru želim potaknuti ljude da imaju više vjere, da imaju aktivnu vjeru, da odlučno hodaju za Isusom, jer kao što je normalno da na suncu potamnimo, tako je normalno kad idemo za Isusom da ozdravljamo najprije na području duha i duše, a kako se sve događa u našoj tjelesnosti, onda su i brojna i fizička ozdravljenja. Hvaljen Isus i Marija. Hvala Draženu za jedno divno predavanje koje uvijek i nas koji držimo seminare, kad slušamo i sebe i druge, rastemo u vjeri, jer vjera rasti po slušanju. Koliko imamo vjere? Zamislite ovakvu zimsku noć. Imao sam 24 godine, bio sam u tadašnjoj JNA vojsci. Negdje oko 2 sata ujutro bile uzbuna u garnizonu. Pod punom ratnom spremom ukrcani smo u kamione, odveli su nas negdje prema Teglenjskom granici u planine. I komandant je rekao, došli smo do šume, uđite u šumu, zaglite stablo, legnite u borbeni položaj pod tim stablom, to je vaš borbeni položaj, tu branite domovinu. Niste ništa mogli vidjeti, ni prst pred nosom, pipali smo stabla i tako sam ja zaglio neko stablo, stavio sam pušku na gotovs, izvadio svoju krunicu iz žepa i molio sve do zore. Želio sam vidjeti koje drvo
grlin, je li to jeljka, smreka, hrast, ipak malo simbolike. U zoru kad sam pogledao, kad se razdanilo, ostao sam u šoku. Čitavu noć ja sam grlio križ Kristov. Kako je taj križ od 10 metara veličine došao u tu šumu, bio dosta star, ja ne znam. A čitavu noć je naš kapetan ponavljao riječi: pod tim stablom je vaš ratni položaj, tu branite domovinu. Prevedeno znači: pod križem Kristovim vaš je borbeni položaj, tu branite domovinu, branite crkvu, vršite svoje poslanje. A da bi mogli to činiti, morate biti spremni položiti svoj život. I morate znati rukovati s oružjem. Morate biti u zajedništvu sa ostalim suborcima vašim i držati čvrsto frontu. Tu nema ni ljubomore ni zavisti. Ja sam bio presretan i u Domovinskom ratu ako one pored meni ima jače oružje nego ja, ako ima mitralje, stop ili tenki u blizini. Tako i u duhovnom području. Zato mi je drago slušati Dražena, jer jedan drugoga nadopuniš. I molitvenoj zajednici jedan drugoga nadopunjavamo, jer svi smo na istoj fronti. I kad ste toga svjesni, onda ste presretni za svakog Božjeg borca. Drugo pitanje koje ću vam postaviti, odnosno druga priča, svjedočanstvo. Prije 8 godina bio sam u Makedoniji, imao sam seminar. Onda smo otišli u crkvu Svetog Nauma na Ohridskom jezeru. Jedna prekrasna crkva, onako dosta mistična. I dok sam molio u tišini pod križem i predavao svoju obitelj, svoj život, čuo sam u srcu kako me Gospodin pita: Mio, jesi li spreman dati svoj život mučeničkom smrću ako to moj otac od tebe zatraži? Što bi vi odgovorili? Meni su se zatresle noge. Ono prvo pitanje: ali Gospodine, pa kako čerika sa 4 djece, djeca su mlala. Onda se sjetih riječi iz Evanđelja po Mateju 6:26. Pogledajte ptice nebeske, niti siju, niti žanju, a vaših Otac nebeski hrani. I rekao sam: da, Gospodine. Ne znam da li će to Gospodin od mene tražiti ili ne, ali otad molim, ako se to i dogodi, molim za svoje mučitelje, da budu blagoslovljeni Gospodinu. Imali možda ovo crni humor i molim, imam debeli vrat, jako tvrd, da nož bude oštar ako se to mora dogoditi. Ali tek kad sam rekao da, Gospodine, krenila moja prava evangelizacija. Tjedan dana nakon seminara u Makedoniji otišao sam u Njemačku kod svojih augustinaca, jednom bivšem protestantu koji se obratio dijelom i na mojim seminarima. A taj dečko je jako nadareni muzičar, svira gitaru i komponirao je sotonističku glazbu na latinskom jeziku za jedan dosta poznati austrijski sastav. Onda je čuo za moje seminare za muzičare, pa je došao i rekao sam mu: ti imaš da čuješ pjesme neba, ali možeš čuti one druge strane i to saslušaš. Načuli svoje duhovne uši i čućeš kako nebo slavi. I na tom seminaru Sveti Štovigradsbad dobije prvu pjesmu u duhu. On koji je protestant postaje katolik. U 12. mjesecu je rekao, postao đakon, u 6. mjesecu reče mladu misu, ušao u družbu Augustinaca. Ali primijetili smo kad se krstio, iako katekizam kaže da krštenje briše ljagu svih grijeha, posljedice grijeha, do prakse nije tako, nije mogao rasti u duhu. Onda mi je došlo u duhu da se mora odreći svake pjesme koje je komponirao i to ispovjediti, je dobro, i svake druge pjesme koje je svirao i slušao. On je napisao čitavu bilježnicu samo naslova kompozicija. Današnji general Augustinac, Her Maksimilijan, 3 dana je molio samo za njega, za svaku kompoziciju. On je napisao pismo svom sastavu, zamolio ih je da unište sve note koje je napisao i da više nikad nigdje ne izvode nijednu pjesmu koju je komponirao u čast Otoni. Jedino mogu pjesme koje sad piše u čast Isusu. I njemu sam prišao i rekao: ti imaš dar da čuješ ne samo pjesme, nego i riječi neba. Bog će ti dati nešto za mene. Idući jutro došao mi suznih očiju, dao mi papir. Na papiru je bilo opisano detalje, moja mučenička smrt. To ne znači da će se to dogoditi, ali moraš biti na sve spreman ako si za Gospodina.
I zato sad svima vama postavljam pitanje, zatvorite oči. Jeste li spremni da svoj život za Krista? Ali stvarno, ko je, neka digne ruku. Nemojte sutra ići ispovijedati da ste krivo digli ruku. Tek kad ste spremni to učiniti za Krista, onda je to znak jedne duhovne zrelosti. Ali prvi korak koji morate učiniti je da umrete sebi, svi svojim htjenjima, željama, prohtjevima, ne samo onim griješnim, nego i svim drugima. Trebate podložiti svoju volju Božoj volji. A to ne možete bez da ne dolazite pod Kristov i osluškujete šta vam On govori. Ja na svojim seminarima koje vodim svugdje po svijetu, u svojoj knjizi 3 koraka vjere otvorim na 104. stranicu na hrvatskom izdanju je i kažem curama, pogledajte ovo zgodnog mladića od 33 godine. Prekrasan je, elegantan je, ima 30 kili manje nego ja. Bili se udale za njega da je slobodan. I sve cure kažu, jedva bi dočekala. Ja kažem, to bi vam bila najgora životna pogreška. Onda svi ostanu čudu, zašto? Pa zato što taj mladić nije prihvatio sebe. Nije napravio prvi korak vjere. A kao neprihvaćanje sebe, koje su posljedice? Da je zatvoren za blagoslove Božje. A njegove posljedice su bile da iza sebe ima jedan brak koji je bio crkvenoj anulaciji, da je bio 0% plodan, ima je prvi stadij karcinoma prostate, financijski potpuno uništen, tuča uništila sve njegove plantaže, želio samo jedno, umrijeti. Ovako izgleda ujutro kad je obukao odijelo i došao na grob i rekao, Bože, digni ploču, kad mi nisi uzeo ratu, uzmi me sad u miru, ne želim živjeti, nego umrijeti. On je samo jedno molio Boga, da umre. Ima je tu sreću ili nesreću u ratu gdje je dolazio, nigdje nije trebao pucati jer je došao mir. Drugi su ginili na drugim frontima. Bio sam ljut na Gospodina, zašto ginu drugi, a ja ne. A čitavo vrijeme sam molio i puno postio. Dok sam tako čekao da Gospodin digne ploču, u srcu sam čuo riječi, sine moj, pogledaj nebo. Prekrasan je sunčan dan, nije vrijeme za umiranje, vrijeme za život. Jer onima koji me ljube, ja se okrećem na dobro, a ti me ljubiš. Zato molim vas, ponovite u svom srcu, onima koji ga ljube, Bog sve okreće na dobro. U srcu. I puno govorimo na vani, a malo u svom srcu. Nek to kao jeka odjekuje u kanjonima tvoje nutrine. Nek odjekuje u tvom duhu, duši i tijelu. Nek ispuni svaki tvoj organ, posebno onaj bolestan, blokiran, onaj koji je istraumatiziran. Nek ispuni tvoj svijest i podsvijest i donese toliko potrebito oslobođenje. Jer Božja riječ donosi oslobođenje. Kome? Svemu stvorenom. Ja sam najviše u svom životu naučio od jednog teologa, u navodnike teologa, kojeg ne volim, niti on voli mene, a zove se đavao. I sve ono što njemu smeta, ja radim. A od njega sam upravo naučio koliko smeta Božja riječ. I zato gdje god idem, volim čitati Božju riječ naglas. A onda, posebno ako su opsjednute osobe, čujem kako vrište, znači stavljaju ruke na sve uši, to ne mogu čuti. Puno puta svećenicima koji su izgubili vjeru u postojanje demonskog svijeta, kažem, evo dođite, samo čitajte Božju riječ. Na primjer, prolog iz Ivanova evanđelja, ili o dobrom pastiru, ili ja sam pravi trs, ili moj otac vinogradar, ili Isusovu veliku svećeničku molitvu. Ostanu svi zatečeni kako đavao reagira na Božju riječ. Nema većeg lijeka za naše srce, za našu dušu i tijelo, od tijela Kristova i njegove riječi. A mi katolici kao da to zaboravljamo. Svi koji čitate bar 5 minuta na dan Božju riječ naglas u svojim kućama, dignite ruku. Hvala. Svi u čim kućama televizija bar 5 minuti gori dnevno, dignite ruku. Dobrodošla Hrvatska televizija. A Isuse, u pauzi možeš ti nešto reći u mojem domu. Molim vas od večeras, bar onoliko vremena koliko gledate televiziju, toliko čitajte Božju riječ. Ili sa svojom djecom, ili sami.
I pokušajte pamtiti citate iz Biblije. Pokušajte to da ulazi u vaše srce kao hrana, žvačite je. Nikad neću zaboraviti jednog boksera, trenirao je neke nasilne borilačke vještine i zamolio me da molim za njega da budu prvaci iz Slovenije. I kaže, mi ćemo financirati tvoje seminare. Ljudski dobro njemu, dobro meni. Ali duhovno izgleda, moliti, dragi mio, da moji bokseri i druge dobro pretuču. Možda čak i koga ubiju, jer u boksu mnogi poginu. Ja sam rekao, dobro, molit ću. Stavio sam Bibliju visoko iznad njega i molio sam da svi blagoslovi Božje riječi spuste se na tog izgubljenog čovjeka. On je pao. Počivao je par minuta u duhu, onda se digao, tresao se, kaže, šta je ovo, nije knockdown, niko me nije udario, prvi put na podu mi je lijepo. Ja kažem, to ti je Božji zagrljaj. On kaže, a šta gospodin kaže, hoćemo li biti prvaci Slovenije? O tome ništa nije rekao, a što je rekao? Sine moj, uzmi moju riječ, hrani se mojom riječju i spoznaći silu i snagu i milosno obećanja koja se kriju u mojoj riječi. On kaže, a čega ću živit? Od boksa živim. Pogledajte ptice nebeske, niti siju, niti žanja vaših otac nebeskih hrani. Matej 6:27, mislim. 6 mjeseci kasnije došao na Crni vrh, kod mene patera Arhara, da molimo za njegovo oslobođenje. Nikad neću zaboraviti tu molitvu. Pater Arhar je bio ispred njega i iza njega, stavili smo jedan i drugi ruke na njega i počeli molitvu. Tad smo, ja i taj bokser, doletili u sredinu crkve. Taka je bila jaka reakcija. To je prvi put da sam letio, a da nisam platio kartu za let. I Bogu hvala, pristajanje je bilo dosta dobro, ništa nisam polomio. Taj boks čovjek se oslobodio duha nas, borilačkih vještina. Danas je katolički svećenik. Radi time neću kazati njegovo ime, a mnogi ga znate. Božja riječ vas oslobađa, Božja riječ vas hrani, tješi. A pitanje je zašto tako malo drugujemo sa Božjom riječju. Kad ja pitam ljude koliko čitati, imate li Bibliju doma, onda dođem kod njih kući, onda žena vadi iz kredencije Bibliju, briše prašinu s nje, kaže, evo je netaknuta je. A ja kažem, imate li cipele? A kaže, imamo, pa i na nogama, a vidim, cipele trošite, a Bibliju? Ko je od vas potrošio bar 5 Biblije u životu, neka digne ruku? A gdje ste? Ko je potrošio bar 5 pari cipela, neka digne ruku? Kako se brinemo za tijelo, a za duhovne noge? Ja znam bar 10.000 ljudi koji imaju strahove. Toliko otprilike godišnje dođe na moj seminar, ali bar 10.000 je napisalo, strahovi me izgrizaju. A u Bibliji piše na 366 mjesta ne boj se. Pa da su okrenili svaku 3. stranicu Biblije, našli bi ne boj se. Ali ne okreću Bibliju. Imaš lijek pored sebe, u vitrini ti stoji, skuplja prašinu, a ti se trešeš o strahu, umjesto da napišeš taj citat. Rekao sam, pogledajte ovog mladića na 104. stranici. Nije napravio 3 koraka vjere. Nije prihvatio svoj život. Nije Bogu dao šansu da se Bog proslavi, da ga Bog podigne. A cijelo vrijeme Isus uz njega čeka, Mio, barada, daj mi šansu da ti pomognem. Dospusti mi da uđem u tvoje srce. Pa bez obzira što si neplodan, bez obzira što si financijski uništen i što imaš iza sebe nesretni brak, i bez obzira što si se s ranama ispio na jedan način vratio iz rata, i bez obzira što imaš karcinom u prvom stadiju, i bez obzira što doktori kažu da ćeš biti neplodan, čitav život, 0% plodan si, daj mi šansu da se proslavim. I taj Mio je dao šansu. Molim Boga, daj mi samo jedan dan milost da manje patim, da mogu izdržati bolove. Jer muškarci koji imate problema s prostatom, pogotovo karcinomom, znate kako to boli. A u srcu stalno odjekivalo, onima koji me ljubi, ja sve okrećem na dobro. A iza toga, moj Bog mene ljubi. I na kraju riječi, idite po svem svijetu i proglašavajte radosnu vijest. Ali zanimljivo je kad Bogu da šansu, Bog se objavljuje da ti ne primijetiš. Ja sam rekao, Bože, ako ti želiš da stvarno živim, onda molim te, želim obitelj, želim ženu. I on rekao, daću ti.
Logički, kako ćeš mi da ženu? Šta ću da ženi ako sam neplodan? Pa daj da na idućoj kontroli budem 100% plodan. Da stvarno bude takva razlika od 0 do 100%. A bolovi su bili još gori. Napisao sam oporuku. Znam da sam prije testiranja u Petrovoj bolnici čitavu noć proveo kod patera Ivančića, tad mi je bio duhovnik, u njegovoj kapeli pred presvetim. U bolovima, grčio se. A idući jutro u Petrovoj novi šok, pozitivan. Onda sam molio dalje za ženu. A nikako da se riješi anulacija crkve. Na Isus stalno kaže, ne sekiraj se, daj, dobit ćeš crkvenu anulaciju. I tu sam doživio najveće poniženje u katoličkoj crkvi. Iako su svi znali, biskup moj, i svi su znali da je brak crkveno nevažeći, ali crkveni sudac je napisao da je važeći. I što sad? Ja sam prvi slučaj u Hrvatskoj koji je pisao dopis u Rim da se dozvoli da se okonča spor u Hrvatskoj moj crkveni brak. Ali bio sam toliko ljut na katoličku crkvu, smetalo mi je zašto piše tamo u ime Isusa Krista proglašava se da je brak važeći. A znam da ne važeći. Htio sam ići u protestante. I krenio sam da se ispišem iz katoličke crkve, da idem u protestante. A Isus mi kaže, a gdje ćeš, prijatelju moj? Pa kaže, ne idem u crkvu gdje ti jesi, jer u katoličkoj crkvi te više nema. Vrati se, jer mojoj crkvi je potrebno ozdravljenje. Okrenio sam se za 180 stupnjeva i vratio se natrag i stavio žalbu na crkveni sud i dobio poništenje. Ali kroz svoju patnju sam učio konkretno moliti. To mi često zaboravljamo. Neki dan mi je došla žena koja ima 100 problema, pitao sam je zašto hoćete da molim, da budem fizički zdrava i da smršavim bar 5 kila. A drugi problemi? Ma drugo nije bitno. Ona će umrijeti zdrava, mršava, elegantna, a to da li će biti spašena nije bitno. Ostao sam šokiran. Ja mislim da takvih ima i ovdje kojima je bitno da su mršavi. Bogu hvala za mog prijatelja Dražena, vidi se da smo od Frasmiljana učenici. Kakvi učitelj, takvi učenici. Kaže meni Frasmiljan, kad smo odlazili na seminare, no nas dva, kad idemo u auto, legne doli. Kakva bura nas može zaustaviti, ni bura, ni đavli. Uvijek se naučite konkretno moliti. Ja sam rekao Isusu točno u detalje kako ženu želim. Ima i ovdje, ovi sleodate televizije su me pitali kako je danas puno neoženjenih neudatih. Pa jednostavno, ne znaju konkretno moliti. Moja žena Slovenka, Erika, ona meni napiše kad ide do dućan 2 litre mlijeka, 3 štruce kruha, margarin, a ne kaže dođu u dućan pa Isuse reci šta moje ženi treba. Konkretno, mi trebamo s konkretnom molbom doći Isusu. Ja sam zato rekao Isusu da je visoka 1,72 do 1,75 m, ipak da se ne moram slegni kad idem poljubi ženu ili zagrlit. Da je završila pedagošku akademiju, da lijepo pjeva i svira, da je karizmatičarka, da želi roditi puno djece i živjeti u malom mjestu uz more. Isus mi je rekao, daću ti takvu ženu, pa diš bolje. Još kažeš, samo nastavi tako molit. A ono pitanje, pa di će stres ako sam sam u crkvi? A di ćeš je stres? Tamo gdje te Bog povede. Iduće jutro sam išao naručiti vjenčano odijelo. Bogu hvala da me krojač nije pitao, a gdje je djevojka? Jer bi me vjerojatno uputio na psihijatriju. Ali mi hoćemo da vidimo sve korake svog života. Pa meni dođe jedna bakica i kaže, dragi mi, ovo je slika moje unuke, mog unuka, kad će se oženiti? Odakle će biti mlada? A kam bako, falili ste adresu? Nisam, sinko, ti imaš dar spoznanja, pa ćeš ti to vidjeti. Mi smo navikli, i odmah se vidi koji duh te vodi. A vodite gatarski duh. Svati sutra ne postoji, a ti hoćeš da znaš kako će izgledati tvoje sutra. Idući trenutak ne postoji, Bog stalno stvara. Ja volim šetati uz more, pa gledam oblake, gledam valove. Uvijek je novo nebo. Uvijek se sve mijenja, tako i u našem životu. Svaki dan u nama se događa rađanje i umiranje naših tjelesnih stanica, obnova života. I Bog mi je dao prekrasnu ženu. Ovdje moja čerka Mira, ona ima 22 godine danas. To je ova mala djevojčica koja je na slici ovdje u gaćama na tregere, rudlave kose. Tad smo bili na Rufovsu u seminaru. Ja sam gura kolica, Erika je slušala pater Rufusa.
To je bio prvi seminar na kojem je bila Mirjam. Drago mi da je danas na ovom seminaru. Nakon godinu dana našeg braka dobili smo ćerku Mirjam. Ali nešto nije štimalo. A što nije štimalo? Moja kuća. A živim u prekrasnoj kući uz more. Prekrasna kamena kuća, samo 8 metri do mora. Svi bi rekli prekrasno. Ali nije. Iako je tata i mama u katoličkom braku i žive koliko mogu aktivnu vjeru. Živjeli su, ili tata je umro. Djed i baka su živjeli vjeru. Baka mi je uvijek pričala biblijske priče, djedi životopise svetaca. To je vrijeme kad nije bilo ni mobitela, ni televizije, ni ničega, nego su ljudi pričali, onda ste naučili slušati i maštati. Ja sam tako kao mali uvijek maštao, ja ću biti Božji vitez, imat ću mač, pa sam ima puno mačeva drvenih, ja ću se boriti protiv đavla, braniti crkvu. Kasnije sam shvatio da je to mač Božje riječi, mač vjere. Ali u toj kući kao mali ja bi se strašio, ja bi plakao, ja bi urlao po noći, pa sam uglavnom spavao između djeda i bake ili kod roditelja. I uvijek me učilo zašto se bojim, zašto imam osjećaj nečije prisutnosti u toj kući. Bio sam presretan kad sam otišao u Zagreb na studij, kažu, konačno ću spavat. Mada ni u Zagrebu nije bilo dobro. Kad sam imao 37 godina, u 38. godini, rekao sam, Isuse, sad je dosta, molim te, otkrij mi tajne moje kući, šta se krije? I baš kad je Erika bila u rodilištu, da rodi našu ćerku Mirjam, kamene kuće, ima drvene podove, bio 2. mjesec, baš otprilike ovaj datum, ja sam čuo kako neko hoda, škripi, bio sam u molitvi, ja sam tada ustao ujutro u 4 sata na molitvu, ja kažem, tata, rano je, nije zora, ne možemo ići rezati vinovu lozu. A nije bio moj otac. I sad zamislite tu jezu, mrkli mrak je, čujete neko ide, tata nije tata. Čujete korake se bliže vama, u jednom trenutku osjećate tu je, a ne vidite nikoga, mrak je. I neko shvata za vrat, s obje ruke i stiska, paralizirano čitavo tijelo. Šta možete učiniti? Jedva dišete, osjećate teret na sebi i samo čujete glas, moro, crni na talijanskom jeziku. U srcu sam molitvu ime Isusovo i ta utvara, taj duh, demon je otišao. Iduće jutro sam pitao oca šta se dogodilo u našoj kući, je li neko drugi živio osim nas u našoj kući. Otac mi onda rekao, nakon 2. svjetskog rata, jedan od najvećih egzekutora iz hrvatskog naroda nastanio se u našoj kući, baš u stanu gdje ja živim, baš u sobi spavao i umirao gdje spavam. 1947. godine umirao, više dana je umirao, vikao je, zavijao je, živio drug stanje, Lenin, Crvena armija, čitavo mjesto nije moglo spavati. I kad su ga ljudi upitali, njegovi komunisti, druže Mosore, da ti pozovemo katoličkog svećenika, onda je zaurlao, zar ima i jedan još živ, zar ih nismo sve pobili. Tad mi je bilo jasno da je demon nastanjen u kući gdje ja živim. A tu kuću je moj djed napravio prije 100 godina. Njegov brat je bio katolički svećenik u službi oslobađanja. Ali svejedno, u toj kući se nastanio taj duh. Šta drugo učiniti nego moliti? Kako sam bio službeni pomoćnik veličasnog arhara, svake godine bi došao na ljetovanje kod mene veličasni arhar i ništa se nije događalo. 6 godina. I ste molili za neku nakanu 6 godina da ništa se nije riješilo. Redovito svaki dan. Ko je, neka digne ruku. Na dobrom ste putu da se riješi stvar do kraja. 6. godine, prvu večer kad smo molili, slavili smo svetu misu u crkvi Župne koja je samo 4 metra od kuće, vidio sam ogromnog zmaja koji otvara oči i kaže kome ih smeta, ko to moli, kome budi, ko mi ne da mira. I počeo bacati vatru. Bio je druga polovina 7. mjeseca, špica turističke sezone. Rekao sam na arharu, sutra će se nešto gadno dogoditi. U viziji je bila velika vatra. Iduće jutro, od područja Marine do Omiša, znači u krugu negdje od 50 km, piramani su ušli u šume i zapalili su šumu u isto vrijeme na 15 mjesta. To je bio najveći požar u povijesti Dalmacije. Neki piramani su izgorili u šumi jer se vatrena stihija širila brže nego su mogli bježati. Bila je veća evakuacija nego za vrijeme Domovinskog rata. Mnogi turisti ili su pobjegli u zračnu luku ili su skakali u more jer mnogi hoteli oko sebe imaju šumu.
apokaliptični prizor bio. Bilo mi jasno da u mome kraju se kriju neke stvari koje su duboko u povijesti. Svaki od nas živi u nekom području. Tamo se hrani, jede, tamo moli, ali tamo i griješi. Tamo blagoslivi, ali tamo i proklinje. A mi, narod Hrvata, smo na prvom mjestu po proklinjanju. I obićete čitavu Dalmatinsku zagoru, otoke, Hercegovinu, Liku. Možda nećete vidjeti čovjeka, možda ćete vuka, ali ćete čuti demone, osjetiti ih. Čućete kako kletve i psovke odjekuju kršon. Kako odjekuju, kako ispunjaju te prostore. Kad uđem u mnoge kuće, samo čujem taj duh. Za duha nema jučer, danas i sutra. On se tu nastanio. Po svakom grijehu koji sam učinio, hrani demonski svijet. Jedno je što se ja pokajem u crkvi, što ispovijedim svoje grijehe, izmolim pokoru. A ko je od vas ikad molio za oslobođenje kuće, prostora u kojem ste to učinili? Niko, uglavnom nikad. I to je bolna stvarnost u kojoj živimo. Da smo zaboravili da se demoni hrane našim grijesima. I možemo sve ispovjedi, pokajati se, a oni se ko trutovi nahranili i samo čekaju novu priliku kad će nekog novog zarobiti, u idućem naraštaju, ili neko ko će tamo se nastani napravi kuću da bi ga tlačili. I upravo o tome sam napisao prvu knjigu u Katoličkoj crkvi, nažalost prvu knjigu, jer o tome se u Katoličkoj crkvi malo govori, a još manje piše. I u njoj sam sabrao svoje iskustva, ona najbitnija, i stavio naslov iz Ivanova otkrivenja, evo činim sve novo. Šta se događa po molitvi za prostore? Unutar 12 molitava Majke Crkve. Što smo otkrili dalje kad smo molili u ovom mjestu? Jer ako molite, ne trebate se zadovoljiti samo malo. Bog ti daje sve više i više da otkriješ koliko su teške posljedice grijeha i tvojih predaka, a i oni koji su živjeli na tom području prije tebe, pa prije dolaska tvog naroda, prije dolaska tvog roda. A moj rod je došao iz Bosne, kad su Turci došli u Bosnu prije 470 godina, iz područja Rame, pobjegli su sa ono malo što su mogli skupiti sa sobom i nastanili se u području istočno od grada Trogira. Nastanili su se na području koje je bilo pusto u to vrijeme, ali ne od uvijek. Ja sam primijetio, moja čerka Mira me pitala kad je imala 4 godine, tata, zašto u našem mjestu nema djece? U mom mjestu ima 400 kuća, a 50 nas sad živi. Zamislite, svaka 8. kuća ima stanara i uglavnom i ono malo mladih što ima su narkomani. Narkomani. Pola mojih prijatelja je umrlo na čudne načine. Od droge, alkohola, od čudnih bolesti ili u čudnim okolnostima. Kada me mučilo, onda sam počeo proučavati po čemu je to poznato moje mjesto, a poznato je po komunizmu. Onda sam počeo analizirati svaku obitelj, pa sam vidio da puno starih ljudi pije i šute o događajima Drugog svjetskog rata. Onda sam otkrio da na mjestu, samo 20 metara dalje od moje kuće, je formirana jedna partizanska brigada koja nije sudjelovala u ratnim operacijama, nego je samo vršila egzekucije. U toj brigadi su bili samo članovi obitelji u kojima je neko ubijen ili od Njemaca, Talijana ili od Ustaša. I samo su streljali. Oni su streljali kolonu križnog puta. Jedan susjed moj je pred smrt pregovorio, kad smo ga pitali koliko ste ih ubili, kaže, zamisli da imaš puško mitraljez u ruci, 30 ljudi je postreljano, složeno, stoje mirno, i ti samo učiniš rafal i padaju. Baci ih se u rov, pa druga vrsta, pa treća, pa tako 3 dana, pa broji. I kad pitaš zašto moraju umrijeti, nema odgovora. Moraš pucat, jer ako nećeš izvršiti komandu, i ti ćeš biti ubijen. Svi oni koji su odbili pucat, bili su isto streljani zajedno s njima. Kaže, čitav život gleda njihove oči. Morali su biti ubijeni samo zato što su bili na drugoj strani, što se nisu slagali sa onim što mi činimo i vjerujemo komunisti. Prošlo ljeto bio sam sa Selezijancima iz Maribora i svojim sinom Danielom na Pohorju molit, gdje je UDBA streljala njemačke zarobljenike i njihove obitelji. Obišli smo 16 grobišta
Nisu samo streljali očevi koji su bili u njemačkoj vojsci, nego kompletne obitelji. I baš jedan egzekutora koji mu je savjest proradila prije 20 godina, koji je nije imao mira dok ne popiše sva ta mjesta gdje su streljali noću zarobljenike i njihove obitelji, napisao je, pa zašto smo se mi borili? Je to bila naša borba? Jer zar je moguće da ja koji sam išao kao skojevac u partizane, nadajući se jednoj sretnoj budućnosti, postao sam krvnik koji ubiva čak i djecu, djevojčice, žene, starce. I čitav život je ubijen tu meni. I tek kad je stavio križeve i kad je počeo moliti za one koje je tamo pobio, on i ostali njegovi suborci, kaže, dobio sam mir u srcu. A koliko je takvih grobišta i u Hrvatskoj, Sloveniji, diljem svijeta? O tome nikad ne razmišljamo. Ja sam shvatio da većina obitelji iz mojeg mjesta je sudjelovala u brojnim masakrima, da su ubivali po naredbi. I da tu traumu su nosili duboko u sebi. I kao takvi nisu mogli biti dobri očevi, jer su pili. Nisu mogli biti normalni, su bili traumatizirani. Te traume su se prenijele na njihovo potomstvo, jer sve ono što doživimo za vrijeme reproduktivne faze prenosi se na naše potomstvo. I to je jasno iz biologije. Žao mi je što na teologiji ne uče više biologiju, da ne uče genetiku. Jer to je jasno. Otac Mendel je bio Augustinac i on je napisao to, te duhovne zakonitosti koje se prenose preko gena. Samo, nažalost, njegovo znanje danas se ne proučava na teološkom studiju. Postalo mi jasno gdje je odgovor u grijesima predaka. Onda smo molili još dalje. Znate, kad molite ciljano, onda otkrivate sve više i više. Onda sam primijetio, mnogi ljudi su mi dolazili na molitvene susrete i kažu, u mojoj obitelji nešto ne štima, nemamo mira u obitelji. Imam osjećaj da je neko prisutan, da neko hoda, nešto se miče, šuškaju vrata, palu se svjetla, imamo neprirodnu invaziju insekata, muha, pauka i sveg drugog. Moj tadašnji duhovnik, don Gajo Cvitanić, onda je odlučio da zajedno s menom mi idemo obilaziti sve te kuće. Onda smo otkrili jednu bolnu stvarnost. Za vrijeme komunizma nestao je blagoslov kamena temeljca kuća. Ljudi su se bojali zvati svećenika, posebno u mom kraju, jer su bili komunisti. U mom kraju 20 godina praktično iza rata uopće nije ni bilo župnika, jer komunisti nisu dali da svećenik se nastani u župi. Zato ljudi napravili su kuće, a nije izmoljen blagoslov kamena temeljca, a taj blagoslov je praktično egzorcizam za područje, u kojem se moli da od demonskog svijeta i svakog prokletstva Bog oslobodi područje gdje se gradi ta građevina. Drugo što smo otkrili, pitali smo ljude, kad ste kopali temelje kuće, jeste otkrili keramiku iz rimskog doba? I većina ljudi je rekla, našli smo toliko keramike da smo mogli praktično kupatilo popločati. Većina tih kuća napravljene na mjestu nekadašnjih rimskih vila rustika. Naime, moja kuća 20 km od Solina, nekadašnje Salone, a Salone je bio veliki rimski grad, jedan od najvećih u tom vremenu, i čitavo vrijeme Srednje Dalmacije nastanili su se rimski legionari, uglavnom iz Sirije, Male Azije, koji su, kad su odlazili u mirovinu, dobivali posjede u Dalmaciji. I svaki od njih je uz kuću imao hram gdje častio bogove. Častio bogove, božanstva. Bog zna koliko njih. Imaju kipove i sve. Iako su kuće srušene, hramovi srušeni, iako tih hramova i kuća napravljen je dobar dio Trogira iz Salona, od Salone Dioklecijanova palača i vodio se u Veneciju, ali prokletstvo je ostalo na tom mjestu. Demonski svijet je ostao tu. I niko nije molio. Onda smo molili molitve kamena temeljca. I to su nevjerojatne iskustva. Zamislite kad molite, kad svećenik kaže nek svaki duh koji je protivan Božjem duhu napusti ove prostore, izlete zavjese vani ili vrata se otvore ko vjetar da izađe vani. I kad moli nek se nastane ovdje Božji duh, zavjese se vrate ili vrata se zatvore. Baš osjetite fizički nešto se promijenilo. I dogodilo se čak da neplodni bračni parovi nakon takvih molitava postali su plodni. Jer ako žena i muž žive u traumatiziranom prostoru, to prelazi na njihov duh i njihovu psihu. I kod žena se povećava vaginalni pH, a kod muškaraca pada plodnost.
i ne može doći do plodnje. A kad dođe mir i blagoslov u prostore, događa se ono suprotno. Vraća se izgubljena plodnost. Tako smo obilazili praktično čitav kraj Kaštela, Trogira i sve više ljudi se priključilo ovoj molitvi. Onda sam otkrio drugu bolnu stvarnost. Jeste volite kupati u Jadranskom moru? Ko voli neka digne ruku? Jeste se kad kupali u grobnici? Jeste se kad kupali u grobnici? U grobnici, da. A Jadransko more je grobnica, pogotovo Kaštelanski zaljev. Piše car Dioklecijan, zadnji car koji je bio progonitelj kršćana, da u jednom mjesecu, to piše svom prijatelju Pamfiliju, u Saloni, u areni, ubijeno oko 10.000 ljudi, uglavnom kršćana. I nakon igara pustili bi rijeku Jadru, kad tu prolazi, donese ostatke ljudskih tjelesa i krvi u Jadransko more. I nakon igara bi se crvenija Kaštelanski zaljev od krvi. Postao sam svjestan da se kupam u moru koje je grobnica. I to me duboko potreslo. Ali ne samo da je Kaštelanski zaljev grobnica. Nema vale u Jadranskom moru i nemate 5 km da se vozite da nije neki brod potopljen. Nigdje to ne piše. Ali grobnica, nema mjesta gdje se neko nije utopio. Kad sam prije 2 godine odlazio sa svećenicima Rapskog dekanata moliti na Goli otok, išli smo, mislim, od Banjola prema Golom otoku, ja kažem, meni Gospodin neka da neke stvari iz prošlosti da vidim, ja kažem, tamo u onom pravcu bila je velika bitka u srednjem vijeku, kakva je to bitka? Svećenici gledaju u čudu, a kaže kapetan, pa tamo na pučini je bila bitka između katoličke i protestantske mornarice. Ja kažem svećenicima, jeste ikad molili za 1000 poginuli u toj bitci? Jedni i drugi su išli u ime Isusovo. Strašno. Križ protiv križa, najstrašniji, a đavo trlja ruke. U toj bitci nema pobjednika. Svi su poraženi. I rekao sam, idući put kad dođemo, slavit ćemo svetu misu baš na mjestu gdje je najviše potopljeno brodova. A kupaju se svi u moru i niko o tome ne misli. Nikad neću zaboraviti Poljansku dolinu u Sloveniji. Na molitvi su kod Arhara doveli jednu djevojčicu od 16 godina koja je imala panične strahove. Znate koga molite kad vam se počne tres kao da je na električnoj stolici? Onda se stvarno pitate je li to normalno. A mi koji smo u ovoj službi znamo da to mogu biti reakcije na određene, ne samo demone, nego stresne situacije koje je doživjela. Kad sam molio za tu djevojčicu i njenu majku, kad sam počeo moliti za trenutak rođenja, znači 3. faza života, pala je obe na pod, djevojčica se grčevito tresla, a majka je plakala. Pitao sam šta se dogodilo. Kaže, majka, dobila sam trudove, muž me sjeo u fiću, mi stari znamo koliko je fićo velik, ja i Draže ne znam kako bi išli unutra. I kaže, na putu do bolnice rodila sam dijete. Zamislite, dijete ispalo. Panika, hoćemo li stići na vrijeme? Ali stigli su. Ali niko nikad molio za te traume. I tad smo molili, djevojčica išla kući radosna i umjesto psihijatriju vratila se normalna kući. Ali par dana kasnije zvali su me, kaže, pa ali mala i dalje se trese, ponovo se trese. Otišli smo u tu obitelj, imaju 2 sina svećenika, radi se o stvarno katoličkoj obitelji. Prošao sam za faze života, vidim da je u redu, pa sam rekao, pa možda imate nešto okultno u kući, prošli smo cijelu kuću, vidim da je u redu. A onda sam se počeo moliti dalje i vidim prizor, streljani ljudi, konac 2. svjetskog rata. I kažem, se ovdje nešto dogodilo na koncu 2. svjetskog rata? A da, kolona ljudi iz Križnog puta je ovdje streljana. Baš na mjestu gdje je naša kuća, tu je vršena egzekucija. Onda su stavljeni tu topovi, gađane crkva u dolini, srušene crkva i od ostataka od oltara napravljen je komunistički spomenik. I datum kad je oslobođena te doline. Molili smo dalje, onda idući dan sam došao sa 2 egzorcista, s Arharom i sa Petrom Vrapcem, on je od moje Erike, mamin brat, i molili smo, presvetni smo išli u procesiju kroz dolinu i molili smo. To mi je bio najteži dotad egzorcizam područja. Vidio sam na 1000 crnih zmija u duhu.
znači demona, i jednu veliku bitku. U toj dolini je bila najveća bitka u Sloveniji između katoličke i protestantske vojske. Jedni drugi su išli ime Isusovo, jedni protiv drugih. Nisam nikad dobio točne podatke koliko tisuća ili desetaka tisuća je tu ljudi poginulo. Ali pitao sam svećenike, je li ikad iko molio za te ubijene? Je li ikad iko molio molitve pomirenja? Niko. I tad smo izmolili. Došao je mir u tu dolinu i ta djevojka mirno spava. Ja ću vam sutra puno toga još podataka iznijeti. Ali večeras vas molim, u srcu sad sjetite se svoje kuće. Sjetite se prostora u kojem živite. Svaki prostor koji je Bog stvorio ima i svoj blagoslov, blagoslov života. Na kraju Markove evanđelje Isus kaže, idite po svem svijetu i proglašavajte radosnu vijest svemu stvorenju. Ko da ne razumijemo što znači svemu stvorenju. Sve stvoreno pati radi posljedica grijeha. Pati moje mandarine i kokoše na svoj način. Pati ribe u moru, pati svaki čovjek. Pogledajte osobu pored sebe. Mi ne vidimo, nama je normalno da ne vidimo postalo koliko ta osoba pati radi svojih grijeha i radi grijeha svojih predaka i radi grijeha svijeta. Mi kad razmišljamo o Fatimi, a Gospa kaže molite zadovoljštinu za grijehe svijeta, onda uvijek mislimo, a to su grijesi od nekih susjeda, nekih drugih naroda, nisu moji. A u tu masu grijeha ulazi moji tvoji grijesi. Moj osobni grijeh nije samo mog grijeha osobnog, nisu posljedice samo na mom životu, nego na svemu stvorenom. I to moramo sebi posvijestiti. Inače, jao nama. Jao nama. Prije 3 godine u Gornjoj Austriji, tamo imam seminar svake godine blizu Linca, napredni Austrijanci napravili su stazu alternative dugu 60 km. 60 km, staza zdravlja. Na toj stazi zdravlja nema ništa katoličkog. Nikakvi križ, nikakva skulptura sveca, ništa, nikakvi citati Svetog pisma, ništa. Ali ima svi mogući New Age-ovski demoni i šamanski. Znate ko je prvi krenija? Časne sestre. Rekao sam Austrijancima, zapamtite dan kad je to napravljeno. Nebo će se zatvoriti. Neće vam biti kiše. Pašnjaci će vam postati pusta zemlja. Šume vam neće rast i neće biti kiše. A ljudi će vršiti masovno suicide. Jer to je duhovna zakonitost. Vi ste đavlu dali čast i hvalu i slavu koja pripada Bogu. Vidite đavlu susret da će on onda zdravlja, ne Bog. Vi se klanjate kumirima, ne Isusu Kristu. Prošle godine kad sam bio tamo, imao sam seminar i kaže mi obitelj koja baš blizu te staze, koja je vjerna stvarno Bogu, prije par mjeseci im se susjeda objesila. Kaže, epidemija suicida. Kiše nema. Mi smo stočari, nemamo čime hraniti stoku. Jer trava ne raste ako nema kiše ljeti. Ali kaže, nije to najgore zlo. Radi toga što nema kiše, šume ne rastu, pa sva guba insekata koja napada šume i tamo se hrani, napada sad na travu, pa je puno insekata trava, pa je ne možemo davati kravama. I zemlja najplodnija nekad u Austriji postaje neplodna, postaje pustinjska zemlja. Onda sam rekao tim ljudima, sad ćete vidjeti koliko je velik naš Bog. Napravit ćemo procesiju za kišu. I uzmite kišobran i kabanice za svaki slučaj, da stignemo doma prije kiše. Da ne okisnemo. I napravili smo procesiju, 3 sata s presvetim. Obilazili smo njihovo imanje, koje je Bogu hvala veliko. Nismo ni završili, došli smo sumrak kući i počela je kiša. Ali je padala samo tamo gdje je njihovo imanje. Onda sam im rekao, recite točno koliko kiše želite. Jer nema smisla da 500 litara padne, bit će poplava, odniće vam svu zemlju. Onda su rekli 35 litara. U koliko dana? Pa su rekli svaki dan po 15 litara. I tako je padalo. Bog je jako konkretan. Naučite se konkretno moliti. Prije 4 godine smo bili u Sloveniji na odmoru. Ja, Erika, Daniel, Mihael i Emanuel. Mirjam je ostala s bakom, kupala se. I 7 dana samo kiši u Alpama. Toliko je bilo hladno da smo morali špakirna drva upaliti i grijat se. I kaže meni sin Daniel, tata, mogu li ja moliti Mojsije? A kaže, možeš. A šta ćeš moliti?
Pa ja ću moliti, kao što je on molio, da se more otvori, da Izraelci prođu po suhom, tako da se nama nebo otvori, da prestane kiša, da se možemo igrati. Možeš, moraš naći dobar štap i udari 3 puta po zemlji, u ime Isusovo reći, Bože, otvori nebo, da se pojavi sunce, nek prestane kiša. I stvarno došao iz šume sa štapom, udario s vjerom 3 puta i nestalo kiša. Stala kiša, otvorilo se nebo, pojavilo se sunce. I nakon pola dana on kaže meni, ali tata, Mirjam je ostala kući, mogu li ja moliti da počne kišiti u Segetu, da se Mirjam ne može kupati? Ne moš, sine, drugome želi zlo. A moraš moliti malo lukavo, znaš. Dragi moj Isuse, ti znaš da 5000 stabala mandarina se kuhaju na suncu u Dalmaciji. Molim te, pošalji kišu. Jesi pameta, tata, tako ću moliti. I počne on tako moliti. I kaže nakon 2 sata, ajde tato, zovi Mirjam da vidimo šta je bilo. Ja zovem Mirjam. Kaže Mirjam, tata, neš vjerovat. U jedan put se zatamnilo nebo iznad naše kuće, iznad mjesta. Sve ostalo je bilo čisto nebo, sunce. Počela je pada kiša. Par kapi je palo, prestalo, nestao oblak i ponovo se mogu kupati. Ja kažem, Daniel, vidiš li smo pogriješili. Nismo rekli koliko litara. Nismo rekli da li samo par kapi ili... Uvijek konkretni budite. Zato vas molim večeras, napisat ćete svako od vas pismo Isusu. Svako želi. Konkretno šta vam treba. Koliko litara ljubavi. Koliko litara radosti. Koliko litara milosti praštanja. Večeras ćete pokušati ovoj noći otkriti koliko je velika pustinja u vašem srcu. Koliko je vaše jezero ostalo bez vode i ostalo je samo korito. Večeras ćete stvarno se otvoriti Kristu na križu, koji kaže, dođite svi k meni koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas nasititi, ja ću vas obnoviti, ja ću vas nahraniti. Dođite k meni. Ali uvjet je da dođeš k njemu, da ga pogledaš, da ga gledaš i ne prestaneš gledat. Ko je od vas zaljubljen u Isusa 100%, neka digne ruku. Da je tako, bilo bi lako u Hrvatskoj. Ja sam bio u Rusiji prije 6 godina i došao sam na jedan veliki samostan gdje su sestre Marijine, 500 km južno od Moskve. U tom samostanu do Oktobarske revolucije živjelo 1500 redovnica. Njihov duhovnik je bio otac Serapin, svetac. I rekao je sestrama, drage sestre, ne vidim u budućnosti da vas zovu po imenu, nego vidim svakoj ovdje na srcu piše broj. Imate neke čudne uniforme. Kad je došao Staljin, sve su te sestre deportirane u Sibir. Umirale su jedna po jedna. Komunistički režim u Rusiji je uništio preko 20.000 crkava i samostana. Staljin je dao naredbu u jednoj noći da se pobiju svi redovnici i svećenici u cijelom Rusiji. U toj noći ubijeno je oko 14.000 redovnika i svećenika. To je crna noć u Rusiji. 1992. godine predsjednik Gorbačov je vratio crkvi nekretnine. Od 1500 redovnica ostale su samo 3. Imali su zajedno 250 godina. Imali ovdje neko 80 godina? Nema. Zamislite, te 3 starice su bile stare po 82-3 godine. Došle su na zgarište nekad velikog samostana i počele obnovu. Imali su vjeru. Radili su 3 koraka vjere. Prihvatile situaciju, zahvalile Bogu i molile da se Bog proslavi. Danas u tom samostanu ima, ne znam koliko danas, kad sam bio, bili 1000 redovnika. Prosjek nije više od 25 godina. 4 ogromne crkve su napravljene, čitav grad redovnički. I stalno grad je novo. Ja sam pitao, za koga gradite novi ovaj samostan? Pa za nova zvanja. Svaki dan dolazi neka djevojka. U Rusiji se svaki dan obnavlja jedna crkva ili izgradi, svaki 3. dan jedan samostan. Imaju vjere. Fatim je Gospa rekla, djeci, molite za Rusiju. Onda Hijacinta došla do župnika i kaže, pa koja je to žena Rusija u našoj župi? Gospa kaže da treba puno moliti za nju. A kaže župnik, evo vam dokaza da Gospu ne vidite. Pa bar bi Gospa trebala znati da je to velika država, carevina. Kasniji župnik shvatio, baš taj čas
Taj dan kad je to Gospa rekla djeci, Lenin je dao naredbu da se napravi masakar u Moskovskoj katedrali. Znate koga su ubili? Djecu koji su došli na vjeronauk. Evropa je molila za obraćanje Rusije i danas Rusija živi vjeru. Ja sam bio 2 samostana muška, u jednom je 250 monaha, u drugom 450. Žive isposnički. Nemaju mjesta u samostanima da prime kandidate. Bogoslovi su im prepune. Radnim danom su im pune crkve. Evropa je molila i izmolila obraćanje Rusije, a kao da se umorila i sama izgubila vjeru. Izgleda da će sad Rusi morati moliti da se mi vratimo izvorima. Znate gdje se najviše vjere našao? U Rumuniji. A znate koji je od evropskih naroda najviše patio komunizmu? Rumunjski narod. Kad sam pitao župnika koliko naroda redovito nedjeljom bude na svetoj misi, on je rekao negdje 50 do 60%. Dobro ste čuli, 50 do 60%. U Hrvatskoj je taj broj jednoznamenkasti. A kaže, kad odbijemo one koji žive, rade u zapadnoj Europi, onda je broj negdje do 70%. Prosjek na mom seminaru u Rumuniji je oko 30 godina, nisu stari ljudi. Prosjek, puno mladih, puno trudnica. Nigdje nisam vidio da narod toliko ljubi svoje svećenike i toliko mladih svećenika. A Rumunija je jedna od rijetkih zemalja na svijetu koja ima, nezgodno reći, višak svećenika, ali doista ima i više nego im treba, pa njihovi svećenici odlaze u Europu, Austriju, Njemačku i tako pomažu školovanju budućih svećenika. I tamo je normalno bilo da cijelonoćno klanjanje u sportskoj dvorani. Nadam se da ćemo u Zagrebu imati takvu mogućnost da imamo seminar u sportskim dvoranama i da se cijelu noć časti Isus. Zatvorit ćete sad svoje oči. Ljubljeni moji, jer se časti Isus u tvom srcu, stavi ruku na svoje srce i reci, Isuse, poklanjam ti svoje srce. Sjedi na prijestolju moga srca i nikad više nemoj se makniti iz moga srca. Nek rijeka tvog božanskog milosrđa koja izvire iz tvog svetog srca sad prođe kroz korito mog života, kroz čitav moj život i donese toliko potrebit cijelov, milost ozdravljenja i oslobođenja. Nek svaka moja tjelesna stanica odiše tobom. Nek tvoja sveta krv prođe kroz moje žile i vene. Nek pročisti moju krv. Nek u meni odzvanja pjesma neba, pjesma spasenja, himna stvaranja. Daj da večeras osjetim tu duboku utkanost u katoličku crkvu. Daj da osjetim što znači biti dijete neba. Nek sakramentalna milost koju dobih po sakramentu krštenja ponovo zaživi u meni i donese plod vrijedan spasenja. Zato protresi me, Bože moj, da večeras mogu zagrliti svaku osobu i ljubiti je čisto i sveto, kako je ti ljubiš. Zato večeras polazim od sebe i želim ti reći hvala ti, Gospodine, za moj život. Hvala ti što si me tako čudesno stvorio, sad kao po srce moje majke. Hvala ti što si mojim životom blagoslovio plodnu ljubav mojih roditelja, izništavila me pozva u život. Hvala ti na daru života. Hvala ti na svakoj mogućnosti u kojoj tebe mogu proslaviti. Daj mi milost, aktivne vjere, da te nikad više ne zaniječem. Do svakoj Getsemani poput tebe molim i u punini živim volju nebeskog Oca. Želim ljubiti uvijek. Želim ljubiti zajedno s tobom u svakom otkucaju srca, u svakom uzdahu, na svakom životnom koraku. Želim biti svjedok tvoje vjere, tvoj tabernakl ovdje na zemlji. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje i svih onih za koje te molim po srcu svome, da nijedan od onih koje ljubim i kojima te nosim ne izgubi se za vječnost. O Bože svemogući, svesilni, ti Gospodaru vremena i vječnosti, svih stvorenja i svog stvorenog, udjeli mi svoj blagoslov mira,
ljubavi, radosti i sreće. Daj mi snagu vjere, da u vjeri živim, da u vjeri prihvaćam svoj i svakčiji život. Zahvaljujem ti na njemu i molim da se po svakoj situaciji proslaviš i objaviš svoju svemogućnost, milosrđe i pravednost. Amen. Karlo, što si ti danas doživio na ovom seminaru? Pa doživio sam dosta toga, a zapravo najljepše od svega mi je bilo jedna rečenica koju sad ne znam rekao ili Mio ili Dražen. Mislim da je bio Dražen da je Bog konkretan i da trebamo konkretno moliti kad ga nešto tražimo. I to često onak zaboravljamo i onda kao nisu na molitve uslišane, a Bog želi onak da ti njega konkretno tražiš ko da je tu osoba pored tebe. Jako mi je izvrstan seminar bio, veliki mi je poticaj i nekako produbljuje moj duhovni vid i sluh za otkrivanje novih načina služenja i otkrivanja zapravo sebe i što moram u sebi mijenjati. Evo, spomenula si služenje. Koji je tebi nekako najljepši oblik služenja prema ljudima? Pa zapravo to nekakvo osluškivanje svakog čovjeka i prepoznavanje njegovih potreba i služenja u tome. Da li ti misliš da su danas ljudi na ovom seminaru stvarno pronašli živoga Boga i da li su pronašli ono što im treba za svakidašnji život? Pa mislim da jesu. Ja osobno sam od malena bio vjernik i tako išao u crkvu, tako da ja nemam neko veće iskustvo tog obraćenja. Tako da mi je ovo bilo još jedna baš obnova za dušu, ali smatram da svakako ovakvi seminari obnavljaju dušu i ljude liječe i stvaraju divna nova iskustva. To je meni bilo. Slavi Gospodina, blagoslivljaj